Dobro večer, poštovani gledatelji, evo nas ponovo nakon ljetne stanke u ovim našim podcastima Velebit. Moj večerašnji gost, kao što sam najavio prošlih dana, admiral Davor Domazet Plošo. Tema je jedna vrsta specijalnog rata koji se događa u Hrvatskoj. Svjedoci smo tome upravo ovog ljeta koje je bilo klimatski toplo, politički vruće, a nevjerojatno agresivno i napeto sa pozicije upravo tih zakulisnih igara. Gospodine Domazet, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, pozdrav svih gledateljima podcast Velebit. Evo, malo smo prije ovog razgovora zapravo onako dodirivali okvire u kojima ćemo se kretati. Ja sam stavio naslov, dakle, citirao sam jednu vašu izjavu koju je prenio jedan portal, gdje vi kažete kako su srpske obavještajne službe duboko prodrle u Hrvatsku. Ne? To je na neki način ulaz za ovu našu temu, s obzirom na ove događaje koje su se dogodile prije nekoliko dana u okolici Knina i u Rijeci, kada su se dogodili ti neki incidenti između Hrvata i Srba. Pa evo, s obzirom da imate dugogodišnje iskustvo i kao obavještajac i kao osoba koja je za vrijeme Oluje osobito morala paziti i na tu jednu obavještajnu pripremu, brinuti dakle, i ranije, prije nego što je izbio Domovinski rat, bili ste u Jugoslavenskoj armiji, poznajete dakle strukturu tih ljudi, pa možete nam dati onako jedan uvod za ovu priču sa upravo kroz ovu prizmu koju sam sada rekao. Nijedan rat ne može se dobiti bez obavještajne službe. Bilo da se radi o oružanom ratu, u ovom slučaju oružanu agresiju Srbije na Hrvatsku, poslije na Bosnu i Hercegovinu. Jer nijedna se odluka ne može donijeti ispravno ako nemate obavještajnu službu. Ono je jednako kao što je u ratu, jednako i u miru. U ratu su vidljivost neprijatelja vrlo jasne. U miru nisu. Ako jedan rat neprekidno traje, onda je to obavještajni i protuobavještajni rat. Sa Hrvatskom se dogodilo to da je uspjela u vrlo kratkom vremenu, samo 5 godina, stvoriti obavještajni sustav. Ja sam vodio vojnu obavještajnu službu, dakle koja sluša prosudbe agresorskih snaga, ali ne samo njih, nego morate slušati NATO-a i svih ostalih koji su imali utjecaja. Ta je služba dosegla vrhunac onog trenutka kada je prisluškivan Milošević i kada smo znali njihove namjere. Između ostaloga, njihova namjera bila da mi pobijemo 400 do 50 tisuća Srba i tada će oni biti za njih dostatno da nas poglase ponovo da smo mi zločinaška država i da nekako slično završimo koji ona 45. godine. I upravo ta služba i načelnik obavještajne službe, on je jednako u nekim elementima iznad načelnika glavnog stožera. To su najvažnije dvije funkcije u ratu. Kakve ste informacije dati i kako će se donositi odluka, bilo vojno, bilo političke. Nakon Domovinskog rata, poglavito 2000. godine, tada kad dolazi 3. siječanjska, A šestoročlana, ali i nekakav način i šestosječanska, da ne kažem januarska, ima tu neke simbolike, oni su prvo uništili obavještajne službe. Prvo su rasturili, potpuno. His obavještajnu službu u bespilotne letilice koje smo jedva stvorili, to je po mojim zapovjedanjem idejom bilo. Znači ona elektronsko prisluškivanje, sve su maknuli. Kompletna ona garnitura. Cijela je maknuta. Cijela je maknuta, tada, a to je vodio Račani, jer je on bio predsjednik vlade, i ona nesreća od Mesića. Još za vrijeme, kad je ministar obrane bio Radoš, da? Transkripte prisluškivanja Miloševića objavljeno. Dakle, to ni jedna služba nikada ne daje. Zašto? Jer sa tim se otkriva metoda kojim je to rađeno. I onda su oni, jer se moglo to nastaviti dalje, i bez Miloševića moglo se prisluškivati nekog novog Miloševića.
srpskog predsjednika. Oni su uništili sustav, a zanimljivo je da su to uradili po nalogu Britanaca. I od tada ulazi britanska obavještajna služba MI6, preuzima one ostatke koji su oni se povukli, nisu oni bili na djelu, kontrolirali smo ih u dobrom mjeri. I nakon toga su se razbahatili i imamo danas, mi imamo danas točno isto kad se iščitaju metodologija po kojima rade, jednako kao što je to bilo 80. godina. Mi imamo ponovo, ne u tom smislu, ali je metodologija ista, napad na židovsku općinu ili groblje židovsko. Mi imamo operaciju, mi imamo operaciju SOG, gdje su mediji. Gledajući, kad ste najavili Marko emisiju, onda jedan prvi vaš čitatelj, odnosno gledatelj, je napisao točno. Nije nama problem ni srpske obavještajne službe, niti velikosrpska politika. Ona je ta, ona je znana 160 godina i ona se ništa mijenjati neće. Samo se patronati na njoj mijenjaju, metode su ostale, metodologija ostala ista. Ono što je u hrvatskom problem, se danas protuhrvatski mediji, s jedne strane, a s druge strane ova nemušta politika. Dakle, odgovor je ovaj. Da, oni se sada razbahatili po Hrvatskoj, rade operacije slične kao što je bilo u predvečerje velikosrpske agresije na Hrvatsku, ali za razliku od onda je bila državotvorna politika Tuđmana, a mi danas imamo politiku koja u stvari stvara uvjete za takvo djelovanje. Posebno ćemo o medijima koji se stavljaju u funkciju upravo takve jedne obavještajne djelovanje. Ne, oni su postavljaju javni obavještajni punktovi. I o hrvatskoj politici koja zaista sluganski servisira takvu jednu obavještajnu aktivnost u Hrvatskoj. Ali ajmo sad prvo početi dakle, da barem se osvrnemo na djelovanje te srpske tajne službe BIA, Bezbednosna izvještajna agencija. Portal Direktno je nedavno donio jedan zanimljiv tekst gdje je poimence pobrojao bivše direktore BIA koji su sada prestali biti formalno djelatnici te službe, a rade sada kao pod okriljem konzularnog diplomatskog osoblja u Makedoniji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Beču. Ti ljudi za Makedoniju su naveli da su sudjelovali u pokušaju parlamentarnog preuzimanja od strane oporbe, dakle kad je oporba htjela u Skopju preuzeti Sobranje, u Crnoj Gori kada su pokušali nekakav državni puč pa nije uspjelo, u Bosni i Hercegovini su aktivni oko prebacivanja migranata iz Srbije u Bosnu i Hercegovini kako bi se destabilizirala država, a u Hrvatskoj su naveli general konzula države Srbije u Rijeci, izvjesni Goran Petrović, kojemu se je, znači sad dolazimo na ovaj događaj u Rijeci kada su se sukobili onaj Dobrivoje Arsić i Matkoš Kalamera, koji su se sukobili i dakle taj stari gospodin Dobrivoje Arsić prema pisanju medija je dobio nekoliko udaraca u glavu od tog Matkoš Kalamera i tako dalje. Bilo bi logično da je on otišao na policiju ili kod liječnika da zatraži liječničku pomoć, međutim ništa od toga on nije napravio, nego otišao generalni konzulat Republike Srbije u Rijeci i tamo, dakle, podnio nekakav izvještaj i ispričao što se dogodilo. Nakon toga, očito, konzulat kontaktira Srpsko narodno vijeće u Zagrebu. Srpsko narodno vijeće podiže, daje prijavu DORH-u protiv nepoznatog počinitelja i nakon toga je Matkoš Kalamera strpan u pritvor na mjesec dana. Dakle, tu su ti neki ljudi, poimence se navode, dakle, ti ljudi koji su do juče radili u BIA, danas su članovi diplomatskog osoblja. To je vjerojatno tek jedan dijelić tog jednog sustava koji djeluje na državama nastalim na prostoru bivše Jugoslavije. Ne? U tom slučaju koje ste opisali, dakle, ponavljam, za gledatelje, vidi se jednaki rukopis, on se ne mijenja. Dakle, to je kosovski rukopis. Dakle, vojno protuobavještajne službe je na, to je KOS. Kod nas u Hrvatskoj ima potpuno pogrešno UDBA. UDBA je jedna širi pojam, inače je u završnici KOS preuzeo pa i UDBU. Oni su ostali. Oni su se čekali. Taj slučaj konzula u Rijeci nije ništa novo ni nepoznat.
pa sva veleposlanstva svijeta, svih država, poglavito pod ovim savjetnik za kulturu ili nešto drugo, su obavještane službe. To je na neki način, može se reći, legalno i legitimno. Ovisi o protuobavještanim službama kako će to djelovati. Budući da je, mi imamo potpuno pogrešan obavještani sustav, on je namjerno napravljen tako, sve u SOA-i. Ne može biti i SOA-ja, biti i obavještajna i kontraobavještajna služba. To je nemoguće. Morate imati najmanje 4 službe da bi imali nekakav smisla u cijelini gledaju obavještani sustav. Dakle, civilna obavještana služba vani i protuobavještajna. Tako morate imati vanjsku vojnu obavještajnu službu i protuobavještajnu službu vojnu. Budući da mi nemamo protuobavještajni sustav, lako su se Srbi mogli rasporediti. Taj slučaj je vrlo zanimljiv. Ali je brzo razotkriven. Kao što se brzo pojavio u mediju, on je brzo i nestao. A zašto on nestao? Imate čovjeka koji je bio oficir JNA. Povratnik. Sam povratnik, to da je riječ povratnik. Nije slučajno da je izabrana Rijeka. Što će na kraju krajeva konzulat srpski u Rijeci? Šta ima nekakav konzulat srpski rat u Rijeci? Valjda je Hrvatska država, gospodo, šta imate vi tamo tražiti? Da, tamo čak i nije najviša zajednica. Mislim, šta ima tražiti tamo srpski konzulat tamo? Dakle, on ne može ništa drugo biti nego obavještajni punkt. Ništa drugo ne može biti. Ali zašto je Rijeka odobrena? Pa zašto? Zato jer je Rijeka, zato jer je Crvena i sve ostalog, je Rijeka najveća luka, najsjeverno i Jadrano, jer sad idemo u područje geostrategije i geopolitike. Nije slučajno Rijeka odabrana, nije slučajno bila Riječka krpica u vrijeme Mađara. Zato jer se cjelokupna, to je područje geostrategije, cjelokupna srednja Evropa i skandinavske zemlje vežu na Rijeku kao luku. Vi ste čak u jednoj svojoj knjizi naveli da će u Rijeci... Nisam ja to naveo, to su zločesti novine. Ne, ne, ona je gravitacijska točka, ja sam nešto drugo govorio. Ja sam govorio o tome da će se 21. stoljeće sve krize ratova voditi na prvim vratima Euroazije koje počinju od Rijeke do Izraela. Odnosno, na drugim vratima Euroazije, to je gdje je Iran i Perski zaljev. To sam govorio, međutim, novinar stavio početi rat u Rijeci, to ali to sad nije bitno ove priče. Da. Dakle, vi imate Arsića koji je časnik JNA, provokator. Ima koji je bio šef Srpske obavještajne službe, konzul u Hrvatskoj. Pa zar ove naše protuobavještajne kojih nema, SOA ne bi odmah mogla ustanoviti zašto on došao u Rijeku. Znači, on je došao u Rijeku da napravi ono što je po determiniranom kaosu i nazivanom neredu, mora proizvesti događaje. Kad ih nema, vi ih proizvedite. Kad nema ustaša, vi proizvedite ustaše. Kad nema događaja koji bi to mogli vi označiti, onda ih proizvedite. Dakle, on Srbin, konzul Srbin, novinarka koja je obznavila Srpkinja i sudac koji je strpao Šklameru na pravdi Boga je Srbin. U Hrvatskoj. Nisu očekivali, što oni nisu očekivali? Reakciju armade i reakciju branitelja Rijeke koji su jasno stavili poruku i tada su oni povukli. To još to govori kad se njima suprostaviš javno, odrješito i sa istinom njih nema. Isti je slučaj i ovo kod Knina. Namjerno su oni napravili punkt, pa ta, ajde, da uvijek ne kritiziramo ni obavještajnu službu SOA-u, su napisali izvješće da ako ušta u Hrvatskoj jača, onda to jača četništvo. To stoji u izvješću SOA-e. Međutim, hrvatska politika o tome ništa ne poduzma, ništa ne radi. Pa kako će raditi kad Plenković, nositelj te četništva, je sam Pupovac u Plenkovićevoj vladi? Slučaj je ta. Amo dalje. Ako su napadnuti, jedan i drugi, je li ko bio kod njih ili kod liječnika? Nitko. Što ste vi vidjeli u Kninu? Nekoliko razbacani stolice i ništa drugo. I izjave da je neko bilo tamo dijete, da su oni gledali utakmicu Crvena zvijezda. Pa ne gledaju. Nije niko napao zbog Crvene zvijezde. Osim toga, ko ih je napao? Ko ih je napao? Napali ih taj dio Torcide. Ja sam, moja žena Spličanka.
sam akademiju završio u Splitu, poznajem taj mentalni sklop. Ljudi to ne znaju. Tamo živi Orijuna, organizacija jugoslavenskih nacionalista koji su gore provode velikosrpsku politiku nego sami Srbi. Mislite da su izmanipulirali? Čekaj, ja ništa ne govorim. Jesu li ti, bar jedan od njih, sudjelovao u onom napadu na sezonske radnike na Braču? Ali kasnije to ispostavilo se da nije bio ispit. Dobro, nije. Ma čekajte. Da li je, nije, više ili manje, to sad nije ni, u konačnici nije ni bitno. Zašto su oni išli fantomke i došli tamo? Ja sam čuo da je njima netko nešto dojavio. Ja imam dojam kao da su izmanipulirani. Da je netko sad, idemo, sad idemo, kako bi rekla, neko rešto, ja nisam, da, ja nisam novinar, da. Niti to rekla kazala. Dakle, ako su oni išli, prvo su morali informaciju imati. Dakle, morali su imati informaciju da su ti unutra. Pa nas oni izmislili da je jedan od njih otišao da vidi da li oni gledaju zvijezdu. Dakle, u biti je, da ja to skratim vrlo jasno da ne bi se spuštao na tu razinu, je ista matrica, ista, ona koja je nacrtala svastiku na stadionu Hajduka. Isti je to milje. Koji sa njima, ti možda čak dečki od njih i ne razumije da su oni manipulirani. E, to već rade ozbiljne službe, a o tom bi trebalo naći odgovor Hrvatska obavještajna služba, a što će ona naći kad nema. Dakle, jedan i drugi slučaj je apsolutno, dakle, nemate povrijeđenih, nema koje je tražio liječnik u pomoć, imate sliku razbacanih nekakvih sjedalica, tamo se govori o nekakvim palicama, bezboli, ne znam čim, ostane, znate kako se to razbija kad uđe 10, 12, nek uđe jedan, ne može razbijati, tako je. Dakle, to ti govori da je se, ali u kojim kontekstu, što se sve događalo, kaj je sve krenulo? Ja se sjećam, Marko, da smo jednom u emisiji mi govorili, upravo ti incidenti srpski, počeva one bacanje u Splitu, opet u Splitu, u more, skakanje onih navijača Crvene zvezde, vaterpola, ako se ne sjeća. Da, da. Dakle, sve to dvije priče. Što je za toga slijedilo? Što je za toga slijedilo? Dakle, ajde, vratimo se ovo cijelo ljeto. Što je sve jedno za drugim? Talijanski predstavnik Evropske unije, Tajani, govori kako je Dalmacija i Istra talijansko. Istodobno te napadaju Slovenci zbog arbitraže, muslimani u Sarajevu i Srbi iza ovo. Nakon toga se događaju stravični sudari po Hrvatskoj. Vidio koji je bilo nesreće. Nakon toga obznanjuje se da je ova jedna predstavnica diplomacije u Berlinu govorila da je Evropa bijelih. Pa kakav Evropa trebala biti nego bijeli? U čemu je tu problem? Nema tu nikakve veze i rasizam. Pa Evropa je bijela, Bože dragi. Ko što je Afrika crna. Ko što je Azija žuta, istočna Azija. U čemu je tu problem? Ko što je Afrika bila crvena, pa su ovi, ti bijeli su, zna se, koji uništili tu crvenu Afriku. Odnosno crvenu Ameriku. Dakle, ništa nije, ali se, zašto se stvara jedna taka crvena? Nakon toga bi onaj stravična požar, nekakva piromanka zapalila i barš kod ovoga Šibenika. Požar. I sve se to događa slijedno, da bi na kraju dogodila se ova dva slučaja koje su očigledno rukopis kosa. Očigledno to je rukopis kosa. Da bi se Hrvatska prikazala kao nesigurna zemlja, neopoznana, onda su silne priče propasti turističke sezone. Ajde, svi ti portali, mediji, počevši ovi glavni pisani, nigdje nije bilo dana kako propada turistička sezona. Nakon toga je bilo trovanje ono koje se dogodilo na brodu, onda su prikazali u restoranu. Dakle, stvara se slika, nemojte dolaziti jer tu jede školjka, otrovat će se sve osnovno. Dakle, jedna četvrna slika, ali što slijedi sad? Prisjedavanje Hrvatske Evropskom uniju. Dakle, hoće se Hrvatska prikazati kao potpuno nestabilna, nesigurna zemlja, dvojbena, koja nema, čak ni to ne zaslučuje. Dakle, to je ta, u to treba odgovoriti službe. I gdje je sada ta domovinska sigurnost gdje su oni zaklinjali? Ona treba odgovoriti, jer ovo je sveobuhvatna operacija, već odavno sam tome upozoravao. Sad mnogi mediji, analitičari možete vidjeti po ovim
portalima da upravo govori o čemu ja govorim. Još, još tu treba dodati napad na migrante. U Švicarsku piše napad na migrante. Zašto? Zašto Amerikanata pute više? Ma glavni protagonist kroz Hrvatsku migranti prolaze kako god hoćeš. I onda se slučajno ovaj jedan koji je vozio Srbin upao u kupu i onda ga oni, gdje su ga uhitili? Na granici. Gdje na granici? U Bajakovu. Pa kako on to, taj Srbin koji je došao iz Srbije, baš išao na Bajakovu? Kako, kao nije mogao proći kroz Bosnu i Hercegovinu. A to mu je posao da nađe. To ti govori koje su to, to ti govori porazno sustava, to ti govori da to ministar unutarnjih poslova sudjeli u tome, zato je on Macronov igrač. On drži Plenkovića pod kontrolom, ne Plenković njega. On je propovjedao, Božinović, to je taj koji je potpisao Igmansku inicijativu, to je taj. On je to je taj bio koji je savjetnik Mesića, to je taj koji to radi. E to je taj. Znači njega mislite kao neki deus in machina? Dakle... Ma ne može se njega, ima iznad njega. Ali on, on je glavni operativac za tu. Dakle, se on svako malo slika na hrvatskoj televiziji. Kako oni brinu za i spašavaju migrante, odnosno kako oni čuvaju granice. Ko je onda iznad njega? Ma nemojmo sad, ko je iznad njega? Sjedi u Brazul, ali ne, Macron, on je Macronov igrač. Dakle, on je njegov. On je išao u Pariz, samo su to zaboravili. I on je rekao da će on humano postupati. Znate što znači humano? A što Macron hoće? Kakvi su njegovi tu? Pa, zna se ko je Macron. Grand Orient de France, 33. reda masona. On je taj koji sada Evropu sa Merkelicom, ali ona je već odlazi. Dakle, to je ta ekipa koja igra sad Evropu, uništava njen identitet. To je danas se igra. Međutim, ko želi znati, sve to može znati. Politike moraju to prepoznavati. A što ćeš ti kada je ovo što se događa u Hrvatskoj, da imaš unutarnju agresiju, mi imamo unutarnju agresiju. Vanjska je bila oružana, vodio je Milošević sa paravojnim srpskim postrojbama, ovoga ili onoga tipa, ovoga ili onoga naziva, i JNA, kao imperijalnom velikosrpskom vojnom silom. Danas imate unutarnju, a to je blokada svih institucija Hrvatske države, koju vodi Pupovac. Pupovac je ovo vijeki Milošević. Mi smo do nas došli u vrijeme da govorimo jasnim jezikom. Nema više dvojbe. Čekajte, samo da postavim jedno pitanje. Usput da vam kažem, sad mi kolega iz režije javio da dakle, probili smo rekord gledanosti sa ovom emisijom. Sad u stvarnom vremenu imamo 1500 ljudi. To da sad smo imali negdje oko 1400. Znači da je tema koju smo otvorili izuzetno zanimljiva našim gledateljima. Recite, kada sam najavio ovu temu, pa sam spomenuo BIA, tu bezbednosnu izvještajnu agenciju, dosta ljudi se javilo iz Srbije koji su onako, u Kloniću je bilo puno prostačina i bezobraština s njihove strane, ali recimo neki koji su koliko toliko ostali unutar nekakvog pristojnog komentiranja su rekli da je smiješno razgovarati o srpskoj tajnoj službi kao nekakvoj službi koja može kontrolirati te prostore Makedonije, Crne Gore, Bosne i Gore i Hrvatske, da oni sami sebe ne mogu, da su oni toliko slabi, nemoćni i tako dalje. Po vašoj procjeni, kolika je stvarna snaga, organizacijska sposobnost srpskih obeštajaca? Ne smije se njih podcjenjivati. Ima poznato pravište da si nevješ nemoćan, to je poznata metoda, ko što oni sada rade. Nismo mi, ti, to je neko drugi. Pa oni imali su dvije Jugoslavije. Jugoslavije su bile Srboslavija. To je bila prva i druga. Da li je ona bila kraljevina ili je bilo Tito, zna se ko je Tito bio. Engleski igrač. I stvorio je Veliku Srbiju. I oni su napravili cijeli sustav. Sustav je od diplomacije gdje su oni bili. Sustav je obavještene službe. Hrvatska je, noseći uvijek nametnutu hipoteku, ona je morala početi iz početka i tih 5 godina se uspjela Hrvatska stvoriti. Osim jedne institucije, a to je Ministarstvo vanjskih poslova. Ono nikad nije bilo Hrvatsko. Nikad. Jedino istinske što je bilo Hrvatsko, to su bile oružane snage Ministarstva obrane. U pravom smislu to riječi. I onda su oni rasporedno nimaju. Pa zna se kako se rade službe, ostane uvijek koji će pokrenuti u datim trenucima. Ostavili su
400 u Hrvatskom, govorim samo, ne govorim o ostatku Jugoslavije, u medijima. Bilo novinara, bilo oni koji su radili u medijima. I onda su odmah pokrenuli te svoje, i vidimo gdje su danas mediji u Hrvatskoj. Uzmo pisane, Večernji list, Jutarnji list, Novi list, Slobodna Dalmacija. I ovaj čovjek koji je vama na početku rekao da su mediji protiv Hrvatske glavni, oni su jedni od punktova unositelja unutarnje agresije. Bilo je tamo 89. godine, 88. kad se pripremala, dakle, teren za tu moguću velikosrpsku agresiju, bila je jedna operacija kontraobavještajne službe tadašnje Jugoslavenske vojske, zvala se SLOG, unutar koje je bilo, dakle, na prostoru Hrvatske angažirano 400 novinara po medijima koji su tada postojali. Jedan dio tih ljudi je u međuvremenu prešao na drugu stranu, neki su više nisu aktivni, ali sasvim sigurno je značajan broj od tih 400 još uvijek prisutan. Pa, i utjecaj, 400, utjecaj. Tada ima još tri puta po 400. Da, i sada kada pogledamo, dakle, ne treba biti puno pametan, dovoljno vidjeti na koji način su mediji popratili te događaje. Dakle, recimo, kada je bila situacija prije 5 godina, onaj sukob kod Vojnića, kad je jedan Srbin mladić ubio dvojicu mladića da, Hrvata. Da, ubio dvoje Hrvata, da. Nijednog trenutka mediji tu nisu dizali to na neku međunacionalnu razinu. Da je recimo bilo obrnuto, da jedan Hrvat tako s nožem ubio dvojicu Srba, šta bi se dogodilo u Hrvatskoj? Ali opet, možemo tome tako gledati. Ali ko je stvorio te uvjete? Ko je stvorio uvjete da se ovo događa u Hrvatskoj, da otvoreno više nastupaju? Dakle, ova Pupavčeve novosti, to je otvoreni srpski obavještajni punkt, koji se preselili novinari iz Ferrara Tribuna tamo. Otvoreno. E, ali tu je još zanimljivo. Ma čeka, ko to funkcionira? Ostajemo sad. Ko je stvorio uvjete? Ko je stvorio uvjete? Hrvatska država njih financira. A ko je Hrvatska? Nije Hrvatska. I Hrvatska država smo i vi, i ja, i svi mi ostali. Ne, nego je stvorila politika. Ali kad, novac dobiva iz proračuna. Ne, moramo mi jasno stvariti. Došlo je vrijeme da jasno govorim. Ko je stvorio? Ko je u zadnjih 5 godina predsjednica Republike? Ko je? Dobro, Kolinda. Kolinda Grabović. Ko je predsjednik vlade? Prije toga bio kratko vrijeme Karamarko, prije toga Milanovića, sada je Plenković. Kad je taj, to raste, ta rastočenje Hrvatske, kad se te po determiniranom kaosu i naziranom neredu javljaju svi ovi slučajevi? Za vlade predsjednikovanja gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i Andreja Plenkovića. Oni su stvorili uvjete za provedbu memoranduma 2. Zašto oni nisu uzeli službe? Memorandum 2 je napisan, jel ga niječu Srbi? Ne niječu. Ne, oni se čak ponu. 13. godine, 2013. prvi, došao sam do njega i obrazložio što on jeste. Dakle, jasno tamo stoji da treba promijeniti karakter rata. A karakter rata se može promijeniti. Prvo stoji ova uvodna rečenica, glavna teza, da Srbi moraju u miru ostvariti ono što nisu uspjeli ratom. Evo, da pročitam ti par točaka. Može, ajde, pročitajte par točaka. Dakle, umanjenje odgovornosti Srbije za počinjene zločine razaranja, optužnicama, potjernicama i montiranim sudskim procesima protiv državljana BiH, Hrvatske, Kosova i stvoriti ravnopravan položaj s državama u okruženju. To je prva točka, ne? Odvratiti pažnju regionalnih i međunarodnih medija sa završenih procesa bivšim pripadnicima srbijanskog političkog obavještajnog državnog i vojnog vrha Republike Srbije kojima se sudi na Hagu. Susjedne države BiH, Hrvatsku i Kosovo dovesti u položaj da odustanu tužbi pred Međunarodnim sudom. Pokajničkim akcijama dovesti Srbiju u jednak položaj sa ostalim stradalim i oštećenim državama iz okruženja. Inzistirati na zatvaranju Haškog tribunala, destabilizirati vlade susjednih država, ovo je jako zanimljivo. Još ponovno, još jedno pročitajte. Destabilizirati vlade susjednih država, provocirati unutarnje nezadovoljstvo i nemire i slabiti oštrice optužbi protiv Srbije. Pomagati odcjepljenje Republike Srpske, inzistirati na konstitutivnosti Srba u Hrvatskoj, Crnoj Gori i Kosovu i izvršiti tranziciju srpskih zajednica u državama regiona i unitarnu svesrpsku zajednicu, ne? I zaustaviti odvajanje Vojvodine i spriječiti danju regionalizaciju Srbije, oslabiti islamsku zajednicu u Sandžaku. Ajmo sada, je li to služba, analitičari, koji se bave geostrategijom, geopolitikama, koji imaju iskustvo, da i predsjednik vlade i predsjednice Republike
Kako oni imaju timove pored sebe? Ne. Oni sudjeluju u tome. Što se priča. Oni sudjeluju u tome. Jel vi znate, odnosno ja sam to govorio pred vama i sve ostalo, ko je Pupalca doveo u vlast? Doveo ga je Sanader. A znate kako ga je doveo Sanader? Evo sad na gledatelji znaju. Vrijeme je da i o tom progovori. Znali su oni da Tuđman ide pred lice gospodnje. Sad je trebalo neko doći novi na čelo HDZ-a. Engleska geopolitika u to vrijeme ponudila je sedmorici HDZ-ovca da će oni doći na čelo HDZ-a i na čelo hrvatske vlade, ali mora ispuniti tri uvjeta. Prvi je uvjet da se odrekne Hrvata Bosne i Hercegovine, Hrvata i iseljeništva. Drugi uvjet da se dovedu Srbe u vlast. I treći da se isporuče generale u Hagu, pogotovo Gotovina. Koje te uvjete postavlja? Engleska geopolitika. Da budemo jasni. Ovi sedam poštenih ljudi nisu. Javio se neko ko se zove Ivo Sanader. Je li Ivo Sanader HDZ, zaknjaju se od Tuđmana. On prvi provodi detuđmanizaciju. Je li se on odrekao Hrvata Bosne i Hercegovine, napravio na dva HDZ-a, a poglavito u iseljeništvu, ni dan danas se to nije ispravilo, a bez iseljeništva Hrvatska ne bi dobila Domovinski rat. Je li on doveo Pupovca u vlast? Se sjeća tada prvi put nastupa to Srpsko vijeće, ono Hristos se rodi, i je li on uhitio, isporučio generala Gotovinu? Je. Ko je ta njegovu politiku nastavlja danas, služeći Brisel? Ne London, nego Brisel. Plenković. Je li on po svome, zamisli on koji je to predsjednik vlade, da njega koji ga podržava, tu državu na kojoj je on na čelu, kao predsjednik vlade, izvršne vlasti, naziva da je to nova NDH. A on sam sudjeluje u tom državi. Dobro, je li Milorad Pupovac dio tog jednog, te jedne obavještene agende ili je to dio... Ne, on je izvršitelj. Niste me slušali što sam govorio. Ja vrlo precizno govorim. Milošević ima memorandum Sanu 1 koji su napisali. Oni su osmislili to. Imate svjetsku geopolitiku, Engleska, Francuska koji to drže. Da se treba riješiti Hrvata, da bi za sva vijeka i Jalski i Versalski sporazum doveo se do kraja. Isto je ovdje. On je novi Milošević. Imaš isto memorandum 2. Pisali su ga oni koji su bili, isti akademici koji su živi i naravno novi. I imaš izvršitelj okružje unutar Hrvatske države koja drži u vlasti toga koji provodi unutarnju agresiju. To je sudbina današnje Hrvatske. Evo vaša izjava. Vrhovna zapovjednica Republike Hrvatske nečinjenjem i prešućivanjem svih ovih događaja sudjeluje u agresiji na Hrvatsku. Tako je. Je li ona, čekaj, je li ona sada priznala? E sad zamisli ti analize što se radi u mediju. Dakle, znalo se onaj koji je htio znati, znali smo. Mi neki smo znali. Znači, ovo je agresija na Hrvatsku što se događa. Dakle, ovo je unutarnja agresija. Moram još ponovo precizno. Sanu 1, 90. godine bila je vanjska oružana agresija na Republiku Hrvatsku. Pročitali ste ovih 10 točaka? Jeste pročitali ovih 10? To je memorandum 2. Dakle, ima različiti oblika rata. Ima agresija, otvorena vojna. Ima, ovo se zove asimetrični rat. Vidim sada u zadnje vrijeme, mnogi u ovim portalima koriste taj moj pojam. Nije moj pojam, nego on postoji u teoriji ratovanja. Nažalost i u praksi. Asimetrija. Dakle, nemaš klasičnu vojsku da napada u odnosu nekim snagama, nego imaš koji se vodi s medijima i preko medijama asimetrija. Dakle, nije rat koji je vidljiv, nego rat koji je nevidljiv, ali ga se osjeća. I sada imamo unutarnju agresiju. Unutarnja agresija po definiciji kada su blokirane sve stvaralačke snage ili ne funkcioniraju ili blokirane institucije Hrvatske države. To je imažu. Imam još nešto za gledatelje, ovo je bitno. Svaka smislena država, narod, da bi opstao, mora počivati na četiri temeljne vrednote. A te temeljne vrednote su sljedeće. Pravednost, mudrost, molitva i junaštvo. Ako toga nema, gotovo. Sad slušaš što je sa Hrvatskom, a to je odgovor agresija.
Pravednost, kaže se, pravednost vladara. Vladar mora biti pravedan. Pravedan mora biti predsjednica Republike, pravedan mora biti predsjednik vlade. Prema komu? Prema hrvatskom narodu, odnosno ispravnije rečeno hrvatskim državljanima, gdje god oni bili. Zatim, to je mudrost. Mudrost učenih. Ako ti imaš školu i ostaloga, ne znam fakultetu, ne znaš da imaš mudrost. Dakle, moraš imati ljude koji razmišljaju. Mi prvo nemamo pravednog vladara, a nemamo ni mudrih, jer smo ih protjerali vani. Treće je molitva. Kojih molitva? Molitva pravednika. A mi molitve u Hrvatskom sve manje imamo. I četvrti je junaštvo hrabrih. Hrvatski branitelj bio i junak i hrabar. A gdje su sad završili? Branitelji. Dakle, mi nemamo četiri elementa ključna na koje može počivati država i narod da ostane. A ko to provodi? Ko proganja, ko nije pravedan kao državnik? Kad on dovodi Pupavca koji to radi. Kada gospođa predsjednica izjavljuje, ona izjavlja da ovaj traži od nje da nema velikosrpske agresije. Jer se ona tako ponašala. I sad na jednom ko pere ruke. Dakle, ona je ta omogućila jer je vodila politiku gotovo 5 godina. Koja je omogućila unutarnju agresiju Republike Hrvatske. Nema molitve, sve manje ovih svećenicka, ja gledam nekakve biskupe, ja osmice dobio od njih. Od onoga Uzinića do onoga Kutleše koji ne radi ništa i ostalog. Tu i tamo neki biskup nešto reče, onda ga razapnu na stup srama, a branitelji su, vidimo gdje su satjerani. Njihovo djelo koje je veličanstveno, najčistiji rat u povijesti ratanja, proglašen kao zločin. U kojem je vlast? Idemo dalje. Neću ova priča završiti. Koji je cilj? Pa cilj je stvaranje, oni su lijepo rekli, politička organizacija, drugim riječima, oni žele vratiti Z4. A vidite kako se je sudilo. Kome se je sudilo? Lora je simbol Dalmacije. Lika, Lika. Hrastov je kordun. Đuro Brodarac kojega su ubili u zatvoru je Banovina. Merčep je istočna Slavonija, a general Glavaš, Merčep je zapadna Slavonija, a general Glavaš je istočna Slavonija. To ti je ono gdje je Sao Krajina. I onda kažu, pa lijepo Srbi govore u zadnje vrijeme, ko se tome suprotstavio? Kako Hrvati nisu počeli rat. Ovo Srbi počeli rat, nego Hrvati, jer oni smo, evo vidite, a sudili ste vi Hrvati sami svojima i to trojice generala. I onda će tražiti ovo da ima prijeti ustaška kama, e to je taj plan Sanu 2. U Hrvatskoj nema ništa, ja kad gledam ovo čemu radi ovaj Plenković, i doma mrtav hladan nakon ovoga što se dogodilo u Rijeci i što se dogodilo kod Knina. I da on njega i dalje drži u vlast. A što to hoće reći? Dakle, da on služi nekom drugom centru moći, a to je Brisel. To je jako zanimljiva ta jedna politička, rekli bi, tvrdoglavost predsjednika vlade Andreja Plenkovića, koji je baš kada je, dakle, kulminirala ta situacija oko tih nevjerojatno sablažnjujućih izjava Milorada Pupovca u uspoređivanju današnje Hrvatske sa NDH, najavljivanje da će današnja Hrvatska imati istu sudbinu i završetak kao NDH, optuživanje branitelja crkve da su destabilizirajući faktor. Dakle, to je ono jedno brutalno provociranje i vrijeđanje svih temeljnih identitetskih odrednica hrvatskog naroda i hrvatske države. I dakle, kada to kulminira, dolazi do jednog vrhunca, Andrej Plenković tvrdoglavo kaže: ja sam inzistirao da pripadnici nacionalne manjine budu članovi vladajuće koalicije, inzistiram i sada, inzistirat ću sutra. Što znači da će on sa takvom jednom kampanjom i na sljedeće izbore ići sa namjerom da ponovo radi takvu koaliciju. Ali zašto? To je suicidno s političkom benefita. Ma nije suicidno, jo gospe moja. Ali neću dobiti... To mi gledamo sa naše pozicije. Mi to gledamo sa naše pozicije. Mi to gledamo sa naše pojave. Mora se znati što je Plenković, ko je Plenković. Ja sam mnogima objašnjavao da ne navodim imena i to ljudima razmišljanje. Vidjet ćete ko je Plenković. Da, to politički... Dakle, on je stvoren, gdje on bio? U Francuskoj, je li tako? Je li bio u Francuskoj on tamo? A ko kontrolira sve ovo što ima? Malo prije smo ga spomenuli. Makrona, mislim. Molim Makrona, da. On nije slučajno doveden. Da, jer vidite kad se pogleda to... I sad imamo i dole. Koga on služi? A što je Makron, što hoće Makron i Njemačka? Hoće vladati Evropskom unijom.
I to je suprotno američkoj geopolitici. U ovom trenutku, kao što je na 90. godina odgovarala, američka geopolitika i u ovom trenutku odgovara. Čak i britanska geopolitika, ima razloga zašto to govorim, a to je vezano za gospodina Škoru, oni nisu protiv njega. To je velika stvar. I zadnji je trenutak, uistinu je zadnji trenutak, da se ovaj hrvatski, ispravnije rečeno hrvatski državljan, osvijeste i da dobro poslušaju što govori gospodin Miroslav Škoro. Da dobro poslušaju. I onda će vidjeti, pa i sinoćni intervju koji ima, koji je smiren, razložan, pametan, gdje i zbog čega ne funkcioniraju institucije hrvatske države, a poglavito pravosuđe, jer četiri su temelja na kojim počiva svaka država. To je nacionalna sigurnost, to je pravna sigurnost i to je monetarna sigurnost. Mi nemamo ni jedan od toga. I sada mora se nešto promijeniti, mora se napraviti. Suverenizam u Europi jača. To je proces koji se ne može zaustaviti, ne može, mijenja ga se. Ja, vidite jednu stvar, gledajte. Vratimo se za Plenkovića. Plenković sluša Brisel. Pazite, to je jako... Čekaj, ali ima još dalje, opet. Pogledaj šta je on najavio, mediji danas. Kako će on ojačati ulogu županija. A upravo s županije, 21 broj cijepanje Hrvatske. Hrvatska nije velika. Nije velika. Šta će nama 21 županije? Što će nama toliko općina i gradova? Zašto? Da ga razmrvi. I što ide dalje? Vidite li da se već najavljuje privatizacija i zato je on drži ovoga ministra Kujundžića da se privatizira zdravstvo. Kad uništite zdravstveni sustav, ova divljakuša uništava, ona jest divljakuša, ne divjak nego divljakuša, uništava obrazovni sustav. Njihov je plan, dakle ti plan tajnih vladara, to moramo odgovoriti, da znaju uništiti materinji jezik, i zato nema hrvatsko, matematiku, povijest i latinski jezik. Dobro, da se ne koristimo tim izrazima divljakuša i tako dalje, moram ipak tu malo sve ono... Dobro, okej, ja se ispričavam se, da. Što sam ti reći, ali ovaj dio oko Plenković jako zanima. Dakle, ako on sad u ovoj situaciji, kada je ovakva atmosfera prilično naelektrizirana, najavljuje da će i u sljedećem mogućem mandatu ići u koaliciju sa manjicima, to mu sasvim sigurno neće donijeti potporu birača, nego će vrlo vjerojatno proći još HDZ, još lošije nego što je prošlo na zadnjim izborom. E sad, ako njemu nije važno dobiti potporu birača, nego mu je važno ovo, pa... Što to govori? Za koga ono dakle, služi onda? Ne, a možemo ovako postaviti tezu. Evo, ako ovo, Marko, što ste rekli, točno, a jeste. Je li on doveden da uništi HDZ? To je sada dakle, pitanje, on je doveden je da uništi HDZ, Tuđmanov HDZ, da ga više nema. Tuđman je, on je otvoreno govorio, da njemu HDZ sredstva da stvori hrvatsku državu. I to je bila državotvorna stranka, pokret, koji je imao demokršćanske ozračje. Od toga više nema ništa. Dakle, on je doveden da uništi HDZ. To je on doveden. I on ide do kraja. I on kad završi, pa on lijepo je najavio, nema što to tražiti, on će ići negdje van. Pa čak je gospođa Kolinda rekla da ona može ići vani, pa onda i tako dalje, a kandidira se za predsjednicu Republike Hrvatske po drugi mandat. Evo, to je to. Dakle, on je doveden, valjda je sad Hrvatima jasno da je on doveden da uništi HDZ. Je li HDZ-ovcima jasno? Jednim dijelom je, ali vrlo malo, nažalost. Kad sam prije 3 godine to govorio zašto je doveden, onda sam me čudno gledao. Šta mislite ovo što je HVIDRA izišla sa nekakvim, recimo, ultimatima, zatražila ili ispriku od Milorada Pupovca ili od Plenkovića da oni pred braniteljima ostanu nijemi, kao što je ostao nijemi generalski zbor. Je li to iskren zahtjev ili to... Ma kakvi iskren, to je glumljani zahtjev koji njima sada trenutno odgovara, da vjerojatno čak lokalnog, jer to je Virovitica u okružje gore, odgovaralo mi da nešto sačuva, da oni nešto pokažu, jer oni znaju sami da od toga neće biti ništa. Što mislite, taj sabor, opći sabor HDZ-a bi trebao biti negdje tamo travanj, čini se svibanj, izborni sabor osim toga, izbor predsjednika, obavezni su po statutu, dakle, ističe taj vremenski rok negdje u travnju kada moraju napraviti taj sabor. Čuo sam neke, evo, političke glasine da
na tom saboru, očito Plenković nije siguran u ovakvoj situaciji, pogotovo ako Kolinda ne pobjedi na izborima za predsjednicu, nije siguran da bi na tom saboru mogao ostati predsjednik stranke nakon tog sabora, da čak postoji plan da iscenira prijevremene izbore negde u veljači. Što mislite, koliko je to? Ma dobro, to su, mi sad gledamo na narke lokalne odnose u Hrvatskoj. Ne može se proces gledati na Hrvatsku ako se ne gleda na širi evropski kontekst. To uvijek učim, pokušavam, a ljudi uvijek se vraćaju na to malo, usko i tako dalje. Moramo opet reći, ako se složimo nekoga, da je Plenković projektat Brisela. I da on provodi i njihovu politiku. On ne provodi nikakvu hrvatsku politiku. Tu. Njemu je, ako smo se isto složili, da bi moglo biti, dakle govorim u kondicionalu, da je on doveden da sruši HDZ. Prema tome, njemu je potpuno svejedno kako će se izbori završiti. On čak je javno podržao, dakle nije se ni Kolinda Grabar-Kitarović ona rekla kad će kandidirati se, nego je on nju kandidirao. Znači, on želi da i ona izgubi na neki način. Jer to sve, jer ako izgubi predstavnica HDZ, onda HDZ apsolutno gubi, ima entropiju sustava. Velika koalicija, koliko je u takvom... Ne, ona je jedna od tih planova, da. Da, to je to. To je raspletu događaja. Eto, dolazimo do onoga rješenja, dakle, velika koalicija, jedino taj spas Hrvatske, s jedne strane ona je, kako bi rekao, prikazana kao ustaška, kao i ostaloga. Nikakve razlike nema između ovakve politike SDP-a i HDZ-a, to je potpuno isto, ovaj čak otišla još ekstremnije Plenkovićeva od SDP-ove trenutno. I to je njihov cilj. Velika, i onda na što ide? Onda ide promjena u Saboru, da predsjednik se bira u Saboru, dakle postavlja bezličnost i ono se svodi na jednu tu liberalističku opciju da se suverenizam potpuno potisne. Oni su osjetili da taj jačanje suverenizma i diljem Evrope i u Hrvatskoj, vidimo da je u Njemačkom sada, u izborima što su bile u dvije države Njemačke, da je pobjedila alternativa za Njemačku, odnosno da je naglo narasta postala druga politička, da je postala druga politička snaga i to će rastu. Pa Matteo Salvini da ima najveću popularnost u Italiji. Pa da, ona će imati, pa vidiš kako su i njega izigrali, vidiš kako su i njega izigrali. A premosti opet su složili. Je, to je isto tamo velika koalicija, ista ta stvar se priprema i njima kad oni ne mogu zaustaviti suvereniste. Ili ne mogu ovoga, ako Škoro pobjede, onda će oni ići, to je njima postoji opcija, ova da idu u veliku koaliciju, da mu izglasaju u Saboru, imat će dvotrećinsku većinu, bar on tako misle, a neće se tako dogoditi, i onda bi ukinuli bilo što, dok ovaj zalaže jačanje institucija. Vidite, kad se priča, onda dakle, malo se, sve se otvara. Dakle, sa ovakvom retorikom i u sljedećem mandatu ću ići sa zastupnicama nacionalnih manjina u koaliciju, Plenković je takav, HDZ ne može računati na više od 40 zastupnika. Ne vjerujem da može dobiti više od toliko. A manje od 20%? Da, toliko. A to su oni uhljebi njihovi HDZ-ovski. Dakle, onda je njemu jedino što može da ide sa SDP-om, koji će isto tako tu ima 35-40. Ali nije on čovjek uma. Ali vidite jednu stvar, sad kad usporedimo, što ste rekli, da nije on čovjek uman? Uma, da, ne osmišljava on to o čemu ti govori scenarij, to neko drugi osmišljava, on ga samo provodi. Dobro. A sad ja pokušavam se, dakle, povijest se uvijek ponavlja na ovim. Dakle, i ove neke srpske obavještajne igre su već viđene, recimo, 80. godina. Ali zanimljivo je, 80. godina je bila situacija, recimo, SKH 89. godine nalazi se u situaciji da ne može, da se raspada unutar sebe na jugoslavensku i nekakvu, recimo, hrvatsku opciju. Ova hrvatska opcija ne želi ići u nikakve savezništve i boji se, recimo, Miloševića velikosrpske politike i onda oni odlučuju otvoriti prostor za neke nove političke opcije koje će onda preuzeti borbu, preuzeti, nositi sukob sa velikosrpskim tim političkim tadašnjim nasrtajima. Što mislite, koliko je moguće da se danas dogodi zapravo jedna takva situacija? Da, sada, ako HDZ isto krene tragom tragom recimo tih nekih iskustava koji ima Savez komunista Hrvatske 89. godine, da oslabi, da dođe i tu unutar njih isto možda nekakvi podjela, da se sada otvori možda nekakav prostor za jednu snažnu, nacionalnu, suverenističku, hrvatsku političku opciju. Je, ali pitanje je uvijek nositelja te suverenističke politike. Ona mora se... Suverenistička politika postoji u svim opcijama.
Suverenistička politika sigurno postoje ljudi, govorimo ljudima, unutar HDZ-a. Pa vidiš da njima ne razdržava, čak se i tu i tamo kontrolirani medijima može pročitati disonantni tonom u odnosu na ovu politiku Plenkovića, samo oni nemaju nikakve hrabrosti da istupe. Dakle, unutar HDZ-a sigurno postoji to dobro, jaka suverenistička, ali ona nema vođu. Ona nema koji će povesti. Postoji suverenizma i to lijevoj opciji. Nemamo mi krivo gledati, to je potpuno pogrešno što je nametnuto. Da unutar lijeve opcije nema suverenistička koji je za hrvatsku državu. Naravno, sa nekim drugim programima i svim ostalim, oni su za hrvatsku državu. To ne može niko osporivati. Ono što se nama nametnuo, to je ta jugoslavenska opcija koju njih nema puno. Ali su oni drže sve što je ključno, od pravosuđa do medija. To je ovaj ključni problem. I javit će se ta svoja, a pitanje vođe. Sada se uistinu Škoro nudi kao vođa te. On se nudi kao vođa toga. On se ponudi. Ja sam gledao sinoć, po prvi put je rabi pojam, ali javno u nekoliko puta, građani. Građani, to je francuska revolucija, to je masonski izričaj koji ne predstavlja ništa. Kakvi građani? Šta to znači? Ništa ne znači. A gdje su oni koji nisu građani, koji nisu grad, to trebalo vezati za grad, to je potpuno pogrešno. Ono što jeste, da bi se vratio suverenizam, to je državljani države Hrvatske. Državljani države Hrvatske. Bez obzira tko oni bili, gdje oni bili. Prema tome, gospodine Pupovac, jesi li ti državljani države Hrvatske? Jesi. Ako si državljan Hrvatske, ti trebaš činiti, raditi sa svojim znanjem, ubijećem. Nije bitno tvoja etnička pripadnost za tu državu, jer si ti državljan te države. Ako ti nju ne voliš, očigledno ne voliš, pa idi potraži državu drugu koju te voliš. Ne, Hrvatsku nije. Tako njima treba svima odgovoriti. Da. I taj suverenizam ima, ali mora se, ne može niko nametnuti vođu. Jučer je Škoro... Niko se ne može nametnuti vođu. Vođa se rađa iz situacije. Ja se slažem, suverenističke snage će u Hrvatsku imati. Ima ih u svim opcijama. U svim političkim sada. I doće do raspada ovih stranaka. Doći će. I na kraju će biti dva bloka. I na evropskom i na malo šire svjetskoj razini. To je suverenistički blok. Vrijeme suverenih država će ponovo doći i to je taj globalistički militantnog liberalizma. Ono što smo govorili, rušiteljskog dijela u nekom prošlom mislim. Spominjete Škoru jučer njegov intervju u Vujci. Nakon jedne njegove izjave su se dosta bilo žestokih reakcija po društvenim mrežama na njegovu izjavu o Titu. Jeste čuli to, ne? Šta, kako to? Ne mogu ja sad, treba bi gospodin Škoro, treba tumačiti što je htio. Ja mogu govoriti kao analitičar. Gledao sam to. I onda sad jedne dovnane, on ne treba govoriti, treba govoriti o svemu. I propitivati i Tita. Rekao je, koliko mogu ono iščitati, do 45. Dakle, do 45. To je važno. Znači, 44. je zadnja godina. 44. Što je do tada bilo? Ko je najveći dio branitelja, brigada imao u NOB-u? Do 44. Hrvati. Gdje je bio pravi istinski antifašizam? U Istri i u mojom Dalmaciji. Protalijanskog, to je fašizam, antifašizam, to su antifašisti, protalijanskog fašizam. Pa ne možete to zanemariti. Ne možete vi povijest izbrisati. E sad što se događa 44. Kada Tito dovodi u te partizane, ide završnicu, ortodoksne četnike i pretvara ih koji će klati po Hrvatskoj, evo sad ovih 297 koji su iskopani u Gračanima. To govori. Prema tome, ne možemo mi bježati u povijest. Što ima. Da, ali Tito antifašizam, to je uvijek simbol Jugoslavije. Evo ga, ja pokušavam objasniti što, jer mi negira, ne smijemo, ne regira. Ako je on predsjednik države, i ako je to jedna vremensko razdoblje koje se dogodilo, jer ako mi negiramo sve, onda mi negiramo hrvatski antifašizam koji je istinski, onda mi dajemo Srbima da oni, i ovim teroristima jugoslavenski koji što imaju, da su oni antifašisti. Dakle, ne smije se na takav način gledati. E sad, kaže, evo rekao, nije trebao govoriti, a što da nije rekao? Mora se govoriti o sve povijesti. Po meni, on tu, po meni. Možda on nešto drugačije misli, ne mogu ja govoriti svom kao analitičar. Dobro, to će on morati pojasniti dodatno. Ne, on je trebao reći i mislim da je to dobro rekao i na takav način je izbio adut, naravno uvijek se svaka se riječ može protumačiti onako kako neko želi, svim onima koji
jer bi negirao pravi istinski hrvatski antifašisti, a jedini antifašizam u tada u Jugoslaviji bili su Hrvati. Sigurno do 43. godine. Druga je stvar zločinaštvo Tita kao komunizam, kao ideologija koja je nametnuta. Ne smije se nikada ne negirati. Osim toga, nisam ja jednom napisao knjige jer znam i ko je Tito i ko je Pavelić. Znam i ko je Tito i ko je Pavelić. Služili istoga šefa u Londonu. Ovaj imao zadaću da nametne hipoteku hrvatskom narodu, Pavelić, a Tito je nakon toga da ih može ubijati. To je istina. Jedini ko je shvatio, ko je Pavelić i ko je Tito, bio je Alojzije Stepinac, i zato je Alojzije Stepinac, koji je svet, samog ova papa, ime mu neće reći iz svojih liberalističkih pobuda, ne želi proglasiti svetim, mjesto odrediti vrijeme, jer on je svet, ne može on promijeniti kauze za svete, je znao i zato je umro mučeničkom smrću i zato je dignut na čast oltara. Imao jednaki otklon i o Pavelića i o Tita. Neke mi povijesne činjenice moramo znati. To što ste spomenuli, dalmatinske partizane ili istarske, njima bi mogo, oni su se tamo protiv talijanskih okupatora i tako dalje. Međutim, Tito u jednom globalu, mislim sad kad krenete od 41. Srb tamo, ne, tamo pobili te partizanske jedinice, nevin hrvatski narod. Mislim, to je stvar kiksala, tu više nema govora. Pa nema partizanske jedinice u Srbu, pa kako je Srbi 41. Tamo su bili četnici. Oni to prisvajaju. Pa zato je. Sad smo tišli. Zato je, ne smijemo mi bježati ono što je pozitivno. Ali to je jako važno o tome raspravljati. Pa je, pa to se svaš. Skoro će mora to temeljito pojasniti. Ne mora će, ali na tragu ovoga o čemu admiral govori. Pretpostavljam. Ne smijemo mi bježati od toga. U tome što je, što ima. Ili recimo Jasenovac. Naravno da će on reći da će ići Blajburg. Baš jedan gledatelj pita, zašto se taj Jasenovac ne otvori, ne istraži? Jel on sinoć emisiji to rekao? Ili to on rekao? To je čak i gospođa Kolinda Grabar... Ali rekao, ti bi se pokloniti Jasenovac. Čak i Kolinda Grabar Kitarović jedna u nekom vrijeme svog početka mandata da treba međunarodna komisija, je svidio kako se napali i onda ušutila, više nikad nije spomenula. Sinoć je to Škoro. Da, treba ustanoviti. Danas kad ima metode, DNK i ostalo, točno se može ustanoviti koliko je. Pa znano je tamo, ko želi znati. Ono što je rekao Alojzije Stepinac, Jasenovac je velika ljaga hrvatskog naroda. I to treba biti velika polakost. Ali međutim, nije ista brojka koliko je nastradalo, a isto tako se dobro zna, pa bila je komisija 53. državne u Jugoslaviji, onda kad su zakopali, onda su onda vratili nazad istraživanje njima, pa zna se da su najviše završili oni sa Blajburga. Gore na površini. A to ne znači da tamo nije bilo mrtvih. I dobro Škoro kaže, da, Blajburg, ali ja treba otići u Jasenovac, jer ima tamo ljudi koji trebaš pokloniti. Ako ništa drugo, onda se trebaš pokloniti tim Hrvatima koji su ubili Tito komunistički režim. Ako si ti kršćan i katolik, ne smiješ gledati jednostrano. Ako kažeš da se trebaš pokloniti žrtvama, onda se trebaš pokloniti žrtvama. Ali je pitanje tumačenje toga. Može se ustanoviti. I daj Bože, da se... I to je dobro rečeno. I Kolinda je to dobro rekla. Međunarodna komisija. Zašto? Jer mi zapravo ne znamo ništa, jer toliko su proturječne informacije o Jasenovcu. Evo sada najnovije istraživanje upućuje da je to nešto sasvim drugo od onoga što je jugoslavenska historiografija govorila o Jasenovcu. To je zakopano, nije iskopano. Dok se ne iskopaju neki ostaci, da se nešto ustanovi, ne može se ništa znati. Zašto? Ako vi stvorite lažan mit i vi živite na tom mitu i on vas hrani, vi imate i vlast, možete drugoga podcjenjivati, možete ga držati u pokornosti, možete ga uvijek reći da je zločinac. I srušiš taj mit. Oni su gotovi, sad oni to ne daju. Pa vidiš ovu sahranu, dakle, 297. Zna se, evo, svoju novu knjigu sam napisao, kad sam pisao Ivanu Šiblu, generalu, koji je bio na čelu Dinama, koji je osnovao Hrvatsku televiziju. Bio njegov sin. Da, njegov sin, Milovan, je li tako? Dakle, Šibl, on se zna, oni su 10. zagrebački korpus zaustavili 2 dana, a unutra su pustili ti koji su 44. odnosno 45. četnika ohrodoknuo koji su prošli, a Đoko Jovanić je bio zapovjednik, da ima stožer, zna se iz grada, zna se da su ubili tu djecu, mladost, sve što ima. I ne daju ni to. Ali ajmo sad preskočiti. Dakle, koja je politička uporabna vrijednost u ovakvoj Hrvatskoj mita o Jasenovcu? Držanju pokornosti Hrvata do kraja.
Prikazivanje Hrvata kao zla, prikazivanje Hrvata zločinačkim narodom. Je li Jasenovac u funkciji klevetanja hrvatskog naroda? Pa je pod ja govorim, kako ne klevetanje? Klevetanje na entu potenciju. On samo tome služi. S ove bosanske strane, gdje je Republika Srpska. Sad oni znaju da će jednoga dana more se otkriti taj mit o Jasenovcu. I oni padaju. Ali oni već u gradini stvaraju novo. Zato snimaju film o Jasenovcu. Ovaj Kusturica i ovi što imaju. Oni nastavljaju sa tim mitom, jer padaju sve, sve njihovi se padaju sa Jasenovcem. E sad, zanimljivo je, tko su ti unutar hrvatskog državnog, administrativnog, političkog sustava koji podupiru, dakle, ne samo priču o Jasenovcu, ne samo kulturna politika, snimanje filmova, evo sad smo imali dnevnik Dijane Budisavljević, pa ona je posljednji Srbin u Hrvatskoj, onda prošle godine onaj dokumentarni film Srbenka, ili kako se zove, Imamo recimo ove situacije da mediji na ovakav način interpretiraju te neke, nazovi, međunacionalne sukove, ne, iako je navijački, a ono je bio sukob od dva susjeda oko parkirnog mjesta. Ne. Imamo situaciju da se političkim predstavnicima etničke zajednice Srba u Hrvatskoj omogućuje jedna pozicija koja zapravo stavlja njih u poziciju nekakvih političkih ibermena. Ne? Znači oni ne trebaju ići ni na kakve izbore, njima je zajamčena su tri zastupnička mjesta u Saboru, njima je zajamčen jedan stabilni financijski izvor prihoda. Imamo situaciju da su njihove novine, onaj tjednik novosti, jedini politički tjednik u Hrvatskoj koji financira država. Ne? Vjesnik je ukinut. Zašto? Koja je razlika u koncepcijski, odnosno principijelno između tjednika novosti, to što izdaje Srpsko narodno vijeće i dnevnika Vjesnik koji je bio jedan politički dnevnik državnog glasila, recimo. Ne? Da bi kontrolirao Hrvate, moraš uvijek naći sad neko sredstvo koje će to raditi i onda su oni u Srbiji. I tko su ti ljudi unutar državnog aparata? Pa koji su, ja malo prije sam rekao, ko je doveo Plenkovića, ko je doveo Pupovca na vlast? Sanader. Sanader ga je doveo. Malo prije sam rekao kako ih ostalo. Ko drži ovoga na vlasti? Koga drži? Vidiš da on čak na vlasti, sam misli, ja ne podržavam, nije bio dok je bio Milanovićeva vlada. Čak i tada nije bio. Ko njega drži? Plenković ga drži. Jer Plenković ste malo prije rekli da Plenković će ostalo ostati dalje i on će dalje biti u ostalo. Prema tome on ga drži. Ko drži Plenkovića? Ko drži Plenkovića? Ko mu je glavni tamo osoba? Ovaj njegov Božinović. Kome oni služe? To je zanimljivo. Kome Božinović služe? Macronu, Francuzima, a kome služi Plenković? Brisu. Evo, sve smo nacrtali. Ja ne znam kako više nacrtati. Ali samo kako će to narod shvatiti ovo što mu govori? Dobro, ali otkud onda Srbi u cijeloj toj priči? Pa Srbi su instrumenta. Oni su instrumenta. Morate znati instrumenta. Tu uvijek moraš imati instrumenta. Ja da bi tebe udario, mogu mu te ovako doći šako, ali ćeš se ti braniti, ako ja uzmem bezbol palicu ko što je tamo bilo, a nije niko udaren, onda te mogu udariti s njim. Dakle, to je sredstvo da te udari, a ti da mi ne vratiš. Evo ga. Ima puno pitanja naših gledatelja. Da, idemo, idemo na pitanje. Malo ćemo break napraviti, pa da vidimo. Kako komentirate suđenje gospodinu Aci Vasiljeviću i kakve su posljedice očigledno oslobađajuće presude za naplate ratne štete i zašto svi mediji šute o tome? Pa di ste priče, čiji je Vasiljević igrač? Odakle on došao? Iz Australije, engleski. Ne, Aci Vasiljević. Aci Vasiljević, ja mislio sam ovoga, kapitana Dragana. Aci Vasiljević, pa šute neće. Pa ko je bio Aci Vasiljević? Kos. Da, Kos, da. Kos danas vodi operacije. Kos. Preko čega se vodu medija? Nema nikakve razlike između vremena Aci Vasiljevića i sada. Naravno mu neće sud. A to su jako zna... Jer ako njima osuđe, on osuđe u svoju politiku, pa nisu oni blentavi. Samo Hrvati mogu suditi svojim generalima. Da, tu je izišao puno zanimljivih priča na tom suđenju. Šta mislite o trenutačnoj vojnoj i regionalnoj religijskoj situaciji, što je u Ukrajini, dobro, sad Ukrajina. Dobro, možemo i u Ukrajini. Ajde, evo, ta ukrajinska grkokatolička crkva. Evo, ovako, tu se mnogi neće složiti, samo onda će me proglasiti, odmah će me proglasiti rusofilom i tako da. Ja nisam ni rusofil, nisam ni amerofil, ni bilo koje druge, ali da sam hrvofil, ja sam. Često to, dobim ponekad komentare na vaš račun tome, ali evo, negadavno sam čitao govor Vladimira Putina, ne? Da. Evo, ja bih potpisao sve. Antologijski govor. Ja bih potpisao sve što je čovjek rekao. Dakle, mi Hrvati
Zato ne znamo, mi smo zapušteni politički, a da ne govorim geopolitički narod. Mi uopće ne poznamo ni povijest, ni svoju, a da ne govorim o Ukrajini. Ukrajina u onom smislu koji mi percipiramo ne postoji. Postoji nešto što se zove država Ukrajina na nekome području zemljopisnom, postoji sa 56 milijuna stanovnika, ali postoji Ukrajina koji imaju pet. Moram sam reći, duplo smo gledani nego prošle sezone. Dobro je da je to, da znači da je zima. Ima pet kršćanskih crkava. Ima dvije pravoslavne, koje jednu drugu ne priznaju. Pa sad je ovaj Bartolomej priznao jednu kao autokefalnost ili samostalnu državotvornost. Inače, zaboravljam da je to u 9. stoljeću bila Kijevska Rusija. Kijevska Rusija. To ljudi zaboravljaju. Krim nikada nije bio ukrajinski. To je vrijeme 56. kada je bio Hruščov, ali to je nešto drugo administrativno dostavljeno. Dakle, nikad nije bio. Tamo su bili Tatari, koji su ruski osvojili od njega. Dakle, nikad nije bio. E sad, od toga nastaje drugi Rim, nakon što je pao Konstantinopolj. I slaži se pravoslavlje koje će poslije doći do Moskve. Nakon te dvije crkve ukrajinske, koje jedna drugu ne priznaju, a ne mogu biti dvije ukrajinske pravoslavne crkve, može biti samo jedna. Ima najbrojnija, najjača, to je Ruska pravoslavna crkva. Imaju grko-katolici koji su jedno najbrojniji, ali ove tri pravoslavne crkve ne priznaju jer su grko-katolici pod jurisdikcijom, odnosno vjerni rimskom papi. Pa su oni za njih izrode. I ima peta, ono što je bila Galicija, Austro-Ugarska, Lvov, je katolička crkva. 17 milijuna etničkih Rusa ima u Ukrajini. 17 milijuna. 60% Ukrajine gledatelji naši ne znaju da govore ruskim jezikom, iako postoji i ukrajinski jezik. Recimo rijeka Dnjepro je ukrajinski, a Dnjepar je ruski. Ime, to je Aleksa, no, Aleksa je ime ukrajinsko, Aleksa je ime rusko, i tako da ne sad ne govorimo dalje. Ali ona ta, takva kao je na karti, vodi pogrešnu politiku. O politici govorimo. Ne može ona ići protiv Rusije. Da je mudra politika, onda bi muzla dvije krave. Jedna je Evropska unija, ali što su oni napravili u Ukrajini? Gurili je protiv Rusije. Tamo je izvršen državni udar na Majdanu i to najgori zločinački način. Oni su tamo afirmirali fašizam koji ima. Ljudi ne znaju da je najviše Židova između ostalog stradalo u vrijeme režima Ukrajine, u tom fašističkoj režima Židova. A danas su to oživljavaju i dižu spomenike diljem Ukrajine. Pa ti to vodi ta država. Ne možeš ti ići, ona nema izvore, ovisi o Rusiji, pa nemoj ići protiv toga. Ne moraš ni služiti njima. Na kraju krajeva zajednice se razišle mirno. Mirni putem se razišli. I sada imaš politiku koja ide protiv Rusije. Ne, to je potpuno nerazumno. I što su ovi napravili? Opljačkali. Svodili su na 5-6 oligarha i opljačkali potpuno Ukrajinu. Ukrajina je razvanana država. Čak dotle idu, kod nas gledatelji nemaju, da brodovima, jer Ukrajina ima jednu od najplodnijih zemalja u Europi, misli tla, Črnozijom. I odvoze brodovima, dakle i plodnu zemlju im skidaju. Evo što je dovedena politika ta bezumna. Mi umjesto da naprave sporazume i da bude energetsko čvorište gdje će zarađivati, oni ne mogu opstati bez Rusije. Dobro, koliko su Rusi... I zamisli sad budalašenje. Da će Poljaci prodavati ukapljeni plin Ukrajini, tebi i ostalo. Koliko su... samo trenutak. A čiji je to plin? To je ruski ukapljeni plin koji kupuje Amerika pa prodaje po 5 puta većoj cijeni. To hoće i nama novu na krku. Koliko su Rusi kao nekakav politički igrač prisutni preko tih nekih naftnih ili plinskih biznisa na prostorima istočne Europe? Pa to je njihova geopolitika. Evo, čak su nešto tog Matteo Salvinija u talijanskog parlamentu optužili da je njegov neki zamjenik išao u Moskvu dogovoriti nabavu nafte za Italiju, kako bi se tu ostvario neki profit za financiranje stranke. To su već psihološke operacije. Vidite danas da je stvoreno. Zapad je dojuče tvrdio kako je terorizam glavni Al-Qaida. Više Al-Qaide nema. A onda ko je glada protivnik, postala je Rusija.
Zašto je postala... Pa jesu su Rusi igrači postali na europskom prostoru? A? Jesu li Rusi postali igrači? Je, oni su svjetski, ne na europskom, oni su svjetska igra. Koliko su oni prisutni, recimo, na ovim, u ovim našim... Pa, dobro, koliko su Amerikanci prisutni? Ama, odgovorimo to, koliko su Amerikanci prisutni? Koliko su Kinezi prisutni? Koliko su Njemci prisutni? Svi mogu prisutni biti, ali ne smiju biti Rusi. Ko to, to je ista matrica koja se nama radi u Bosni i Hercegovini. Ista. U Bosni i Hercegovini imaš američki interes i geopolitiku, imaš ruski interes i geopolitiku, imaš turski poglavito, imaš tu i tamo njemački, svi ima, ima srpski, jedino hrvatski ne mora biti. To ti je ista matrica. Ko to nameće? Nameće Zapad dok su oni mogli do jučer. A više ne mogu. Oni od 26. ožujka prošle godine ne mogu, jer petro dolar više nije svjetska valuta, nego je to petro juan. Amerika nije ima više toliku vojnu projekciju moći u svijetu, dobro, ko što je imala. Dakle, normalno da mora svak ima svoj interes. Okay, nije znači, bitno da imaju velike sve, pa naravno da će Rusija ima svoj interes. E sad, koliko su u našim tim nekim prijeporima sa Srbijom, Ruse se u Hrvatskoj uvijek promatra kao nekakve srpske saveznike, ne? Koliko Hrvatska može, oslanjajući se, ne znam, u kojem omjeru ili na koji način, na nekakvu rusku potporu, zapravo tu pronaći nekakvog kvalitetnog partnera, saveznika i tako dalje? Pa to je potpuno, to sam već pričao, ali to je potpuna politika misleći da Rusi podržavaju Srbe. To Srbe više glumataju nego što je. Nema to veze sa pravoslavljem. Objasnili smo rusko pravoslavlje, objasnili dok to pravo pravoslavlje, ovo je ideologija, svjetosavlje. Mi smo glavna geostrateška točka. Jadran. Gdje Rusija treba ići, njeni interes? Na more. A koliko ja znam, Srbi nemaju more. Koliko ja znam. Prema tome zna se što, mi imamo predrasude neke. Mi mislimo da je Zapad ono što je bio prije 40 godina, kako smo gledali. Pa sve zlo što dolazi, dolazi sa Zapada. Sve zlo što ima ovo, pogledaj, što se rastoča, oni nas ostaje, žele ostaviti bez svega što imamo. Kad kažu, doći će investicije, koje investicije, to čita je pljačka. Pitanje što ćete opljačkati. To pitanje. Dakle, mi moramo, i nikako ljudi ne mogu razumjeti, to opet razumljivo da ne mogu razumjeti, da se je sve promijenilo. Da je lijevo desno 21. stoljeće politologije i to je gotovo. Danas ima militantni liberalizam ili globalizam, sve hoće uzeti pod kontrolu i pretvoriti nas u savršene robove i imaš odgovor na to, to je suverenizam. Danas gdje je suverenizam najveći? Najveći je u Putinovoj Rusiji i zato se ona digla. Znaš što tamo njihova strategija kaže? Pa ne moramo mi imati nikoga, Rusija je bila najveća kad je bila sama. Dakle, promijenila se Hrvatska da vodi smislenu geopolitiku, onda bi ona trebala i s Amerikancima, i sa Rusima, i sa Kinezima. Sa svim trima. I sa Izraelom. Ja posebno ima razloga zašto ustrajavam sa Izraelom. Jer uz pomoć njih može se dosta toga napraviti. Znam odmah što će oni reći kako je ostale, ali te mene floskule, što su ono, ne. Dakle, mi moramo na njih se osloniti sa svima. Zašto? Zato jer mi imamo, tu mi smo četvrta gravitacijska točka. Šta se događa? U stvarnosti se... Ne događa se ništa. Mi slušamo Brisel koji ne predstavlja ništa. Dajemo sve za ništa. Tako je, sve za, upravo tako, upravo tako. E sad je to dobar, to je dobar odgovor, Marko. Dajemo sve za ništa. Zato smo slijepi. Mi još mislimo da je komunizam u Rusiji. Komunizam nije u Rusiji, nego u Londonu. Samo vi ne znaju. Nek ode na njihova sveučilišta pa će vidjeti koji su studenti najveće organizacije imaju komunističke. London. Znam ponešto to. Sve se promijenilo. Mi živimo nekim prošlim vremenima. A vremena se promijenila. Potpuno nova, potpuno drugi miješanje karata. Pa nije više Europa središte, nije Atlantik više. To je bilo 21. stoljeće. Danas je središnja Azija, danas je Pacifik. Tamo se mijenja sve. Evo dalje, pitanje naših gledatelja. Jedan pita, hoćete li biti u stožeru Miroslava Škore? Ovako, mene, ja sam to već rekao, ja sam pozvao mene Miroslav Škora, prvi dan kad je on obznanio, ja gospodina Škoru nikad u životu dva put susreo, kurtuazno možda i ništa više nikavu, i imao sam dva razgovora sa gospodina Škorom i shvatio sam tada,
ovo što oni njega prikazuju pjevačom, Bogu hvala da je pjevač, međutim to je čovjek koji ima dva fakulteta, jedan od njih je tehnički, za razliku od ovih političara koji ne znaju, ne može se vladati državom, ima država ako nemaš inženjera. I tehnike i prirodne znanosti. To je vodi napredak. Ima ekonomski i on je sve što ima pare uložio. Čim se oni bave? Bave se sa njegovom suprugom, zamisli to na tim prebrojavanje krvnih zrnaca, pa to je prestrašno. Bave se, on je pjevač, pa on zna pjevati, za razliku od gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, on zna pjevati, koliko znam, zna i engleski jezik, koliko mogu razumjeti. Ali ono što je kod mene u razgovoru, a najbolje se ljudi ovako upoznaju u razgovoru, nakon Tuđmana prvi put sam susreo čovjeka koji može gledati široko, može vrlo brzo misli, može doći visoko i duboko. Ima jednu prednost koju ima, to ima smirenost. U Jermenima treba ima smirenost. Mi smo neki drugi temperamentni i naravno koji svaki čovjek treba raditi na sebe, profilirati jasno svoje državničke ideje. Danas nisu velike priče da puno govoriš ko što radi Plenković, ima 4-5 onih floskula koje je naučio Kabenevski, on to ponavlja, to ovi koji ne znaju što je govorništvo, ne primjećuju, onda ga vide, doživljaju, nijednu pametnu misao iza njega nije ostala. A bar za Škoreć je već ostala prvoga dana, a to je savez sa narodom. Uistinu otkrenuli savez sa narodom, on se želi vratiti i to je ta izvorna demokracija koja se danas može preko ovih referenduma, a i to su ukinuli. Prema tome, odaje mi, ali naravno ne može sam. Ono koje sam ga razumio, on je spreman da se stvori, ja vjerujem da će on to obznaniti koliko dana prije samih izbora, a to je da će okupiti najumnije ljude, dakle sjede glave, nekada se to zvale vijeće mudraca, sjede glave koje će biti u svim područjima, naravno, ne one koji su prodani, kompromitirani. I mislim da i hrvatska javnost će i prepoznati ko su ti ljudi. Ja vjerujem to. Dakle, on neće ići sam. I kad oni pitaju ko stoji, evo ti će ljudi stajati iza njega. On je rekao ovako dobro simbolično, iza nje mene stoje moje pjesme, a njegove pjesme su govore o njegovom svjetonazoru. Ovo nisu velike, da mi neko krivo hvalospjeve, ali ponuđa je jedna nada. Ja sam rekao ovako, gospodine Škoro, vi ste ponudili hrvatskom narodu nadu. U prvom svom startu, to je ponudila je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, a ona je tu nadu profučkala. Dobro, onda biti tu uz njega. Koliko me bude pitao, dakle, sam stožer, ne znam što to znači, ima predizborni stožer, ja neću to voditi, ali sa svojim ovim strategijama, razmišljanjima, koda pravca, poglavito svjetskim geopolitikama, nikome nećemo zatvoriti vrata, u svjetskom geopolitici govori, i da će u tom bar saslušati što mu želi reći. Dakle, na neki način, u nekakvom stožeru kao takvom, ne, ali recimo u ovom vijeću za strategiju i geopolitiku to da. Znači, dobar je dojam ostavio na vas. Da. Nakon Tuđmana, prvi koji mi je ostavio neki smisleni dojam. Dobro. Jer su razgovori bili dugi o svemu. Vrlo uskome krugu je bilo. Evo pitanje gledatelja. Znate li za ulogu pukovnika Grujića, šefa komisije za nestale... Pa dobro, ja znam. On je istraživao ono što je istraživao. Dakle, on je bio na čelu komisije za istraživanje poginulih grobnica i tako dalje, i mislim da on svoju priču završio i mislim da Grujić nije više što bi od njemu trebali nešto govoriti. Kako vratiti medije pod hrvatsku kontrolu i zašto država i sudstvo ne reagiraju kada novinari izravno nazivaju našu državu fašističkom? Evo ovako, kako će reagirati kad je najveći problem pravosuđe? Pravosuđe. On je glavni problem Hrvatskoj. Glavni problem, kako ćete vi... Kako ste vi, vidite sad, ponavljam ponovo da zapamtim. Imaš oficira JNA, koji je tobože napadnut. Imaš srpskoga obavještajca, koji je konzul. Imaš novinarku, koju izvješćuje, i imaš suca, koji to presuđuje. Pa oni se rasporedili na glavne mjeste. Pa kako, ne može se to odmah. Prvo što se mora, ako Škoro dođe, a svi se Bogu molimo, da dođe nam. Prvo se treba vratiti službe. Obavještajne službe.
Bez obaveštene službe država ne može funkcionirati, ne može. Obaveštene službe, njihova je zadaća to. Njihova je zadaća to. Oni su preuzeli medije, sad vi možete pričati što god hoću. Evo, Veška me postavlja pitanje. 2,5 godine znam, na Hrvatskoj televiziji zadnji put sam bio, kad su napali ovo zbog toga što generalski zbor drži profesorima gimnazije, srednjih škola i završnih razreda, o Domovinskom ratu, pa ko će im drugi držati? Ako neće generali koji su stvarali to i ostalo. I pozvali su mene na Hrvatsku televiziju, naravno, odmah se javili već prozvani, oni povjesničari, Hrvoje Klasić, Tvrtko Jakovina, ne znam koji je još bio tamo, Markovina, kako je to kao sumnor i sve ostaloga. Ja sam rekao, ajde gospodo, ako ste vi, tako, bilo je novinar i novinarka, ja vas molim, Hrvatske televizije, nakon dugo vremena ste mi dali, pozovite te sve, postavite s druge strane, ja ću sam. I za sebe ih na dobi, ako ste vi spremni to organizirati. Poslije toga, urednici dobili zadaću svih da u nikakvom obliku bilo kakvu emisiju admirala Domazeta ne zovu na Hrvatsku televiziju. Evo. To je da gledatelji znaju, nisam samo ja, i drugi su. I tu je Dujmović, i tu je Hebrang, i tu je, kako se zove, i Tomas i svi mnogih drugih, nema. Nema, imaš i više, pozivaju iste, iste pričaju, dakle oni su zatvorili sustav. I sad, to je jedan stroj, mehanizam. Vi ne možete stvoriti odmah paralelno, mi i ostalo, vi ne možete paralelno stvoriti novi tako veliki stroj. Ili imaju financije, podršku izvani, sve ostalo. Sve izvani kontroliraju te medije koji razaraju identitete, one četiri vrednote kojima sam rekao, a to je pravednost, ponavljam još jednom, da zapamtu, pravednost, mudrost, molitva i junaštvo. Dakle, oni to razaraju. I sad ti moraš napraviti klin, da bi ti zaustavio stroj, moraš zapiti neki klin. Jedini koji možeš. Ako dođeš skoro, kao predsjednik Republike, i da obavještani sustav preuzmu oni koji su još živi, ima još mladih ljudi, ima predivnih mladih ljudi, domoljublja, da oni stvore obavještanu službu, a onda polako će se to samo po sebi ići, pa onda ako je služba mora ustanoviti, ne ovo pravosuđe koje njegovo slovo je ostalo, pa se sudi godinama, pa i tako dalje. Koliko dakle, može se napraviti ako se krene od onoga što treba. Ne treba puno. To su tako zvane one punktovi, napadne se te. Dakle, vratite obavještajne službe, oružane snage imamo, jasno, čvrste i ostaloga, to je domoljubna institucija, i stvari će se onda po svakom. Prvo što treba ići odmah, referendum, ako me bude pita gospodin Škoro, bi rekao, prvi referendum, ne ovlast, ovlast će predsjednika same po sebi doći, to je logika stvari, prvi referendum koji mora biti, to je referendum novi ovršni zakon. Najviše iseljava zbog ovršnog zakona, ljudi ne mogu plaćati. To mora biti, promijeniti ga. Ima odličan ovršni zakon u Austriji. Čak i Slovenija ima dobar, pa samo mu daš hrvatski štih, ne trebaš izmišljati. Drugi referendum, da ne bi ostali bez šume, zemlje, vode, mora, je referendum Hrvatsku proglasiti ekološkim dobrom. Dakle, to su dva referenduma koje on može napraviti. I onda postupno vratiti. Ne može samo sebe, jer je sustav stvoren 30 godina. Dobro. 22 godine. Sam vodio jedan zanimljiv razgovor na temu, dakle, upravo ove situacije, dakle, ta jedna duboka država u Hrvatskoj koja je toliko koštala, čvrsta, tvrda i koja je vrlo, ili je inertna, prilično egoistična, egocentrična u tim nekim administrativnim cjelinama, ili je vrlo, ili je izrazito antihrvatska, ne? Koliko bi, i onda smo govorili, ko pametan u ovakvoj situaciji bi uopće htio doći na vlasti, da se s time pozabavi, ali da ne idemo u tu jednu ironiju, kada bi, koliko bi trebalo vremena realno da se, pod pretpostavkom da netko ima dovoljno nekakvu većinu parlamentarnu i dakle tu neku izvršnu moć, koliko bi trebalo vremena da se, s obzirom na to s čime se raspolaže u Hrvatskoj, kakva je atmosfera, kakvi su kakva je kvaliteta ljudi, puno je kvalitete ljudi otišlo, da se postepeno svi ti sustavi koji definiraju, određuju, to je od medija, pravosuđa, razne lokalne samouprave, ove javne poduzeća, razne državne agencije, dakle da se u cijeli taj sustav počne postepeno uvoditi taj jedan hrvatski nacionalni duh kroz
recimo kadrovska rješenja? Ne? Ovako, hrvatski nacionalni duh postoji u hrvatskom narodu. I zato, zašto je zabolilo se njih? Ta prva rečenica kada on reka stvorit će savez sa narodom. Oni se plaše naroda. Njima narod ne treba. U tome je cijela priča. Ne možeš bez naroda ništa, bez moralne snage. I ovi koji smo rekli, nema ih puno. Tuđman je rekao, ima ih tih koji nikad neće voliti državu, negdje 20-ak, tu nešto posto, malo više. I to ni, je to. Pa ni to ni malo, ne? Pa nima malo. Neko ne kaže da je malo. Niko ne, to ne rekao. I 2% je puno, a ne 20%. E, ali ono što oni govore, oni su, ovo što ste Marko nabrojili, oni kontroliraju sve što treba kontrolirati. Ali ako ti uzmeš glavne poluge njima, a glavna poluga su obavještajne službe, ako uzmeš represivni aparat, dakle represivni aparat policija, gdje treba maknuti ovoga Božinovića i slične Božinoviće koji su bili i dobro to protresti, i ako vi postavite, odnosno dođu pravi ljudi istinski Ustavnog suda, Ustavni sud koji su česti, pošteni, u kojem se predsjednik Republike može obratiti da neki zakon koji je protiv Hrvatske ili koji je štetan za Hrvatsku, da oni donese pravorijek. I onda ćeš ti ići po... Dakle, pitanje je bio koliko bi taj proces trajao, koliko se mogao razumjeti. Da. Naravno da se on ne može u jednom mandatu. Ne možete nešto što je stvarano 20 i više godina, a sa ostacima prije. Rekao sam 22, 23 godine. Mislim da ona kada je počela bolest Tuđmana, 66. Dobro, 96. 97. Da. Dakle, to je stvoreno. Ne možete vi ga vi sad odmah preko noći. Ali to si naslonilo na jedan... Ali ovako, on je na onom staklenim nogama. On ne treba 20 godina da bi se on srušio, 23 ili još više. On će se brzo urušiti, zato sam rekao otprilike jedan mandat. 5 godina pravi predsjednik Republike koji će bitno utjecati na izbor na jedne razumne vlade, predsjednika vlade, sjesti, to se može riješiti u jednom mandatu. Evo, slično pitanje se nadovezano na ovo, dakle, s obzirom na te neprijatelje pod navodnicima raspoređene unutar vlasti, medija, utjecajnim mjestima, postoji li mehanizam da se ponovo ustroje službe koje bi radile u našem interesu i na koji način? Postoji, vrlo jednostavno. Nek puste nas koji smo stvorili obavještajni sustav iz Domovinskog rata. Koliko ljudi zapravo iz onog obavještajnog sustava iz Tuđmanovog vremena nakon 2000. maknuto sa svojih? Mo sve. Koliko je to brojčano bilo ljudi? Ne znam koliko je točno, ja ne mogu ja znati koliko ja mogu govoriti za svoju službu, ne mogu znati koliko je bilo u SIS-u, ne mogu znati koliko je bilo u HIS-u i tako dalje. Bio je i SUZUP, ne znam koliko je tamo bilo, dakle ne mogu odgovoriti, ali ljude imaju, oni su još koji su, Bogu hvala, još živi, taj se sustav vrlo brzo može uspostaviti, vratiti nazad i vrlo brzo. Dakle, vrlo malo. Da, to je jezivo, imali smo to. Zna se točno ko je, što je i kako i tako dalje, a bitno je još ono što je, u čemu je obavještajni sustav? Ljudi krivo mi nije obavještajni sustav prisluškivanja i ostalo, ja tako šta radi, možeš misliti. Analitika. Analitika. Da ti na temu, danas živimo u informacijske vremena, ima informacija kako god hoćeš, imate patologiju informacija. Namjerno se je patologija informacija da te zastide, ne možeš doći do one prave. Stvoriš analitiku, analiziraš, vidiš. Ma služba za 48 sati može napraviti analizu, točno. Ko je, gdje i ko na prostoru području države Hrvatske nositelj četništva. Eto. I velikosrpske ideologije. Za 48 sati to se može napraviti. Evo. E sad, današnje hrvatske službe, SOA, POA, OA, kako se zovu, koliko su kadrovski i profesionalno dorasle takvim izazovima, s obzirom na ovu temu koju smo pričali o cijelom ovom specijalnom ratu koji su... Gospodine Marko Juriću, ko daje zadaće obavještajnim službama? Ne daju one službe same sebe. Nisam sam ja sebi dava službu. Zadaće. Daj mi ministar obrane, odnosno vrhovni zapovjednik. Zadaće službama daju predsjednice Republike i predsjednik vlade. Oni im daju. Ako im daju zadaću, pa i ovakve kakve su, ovakve kakve jesu, a rekli smo da to nije taj sustav, oni mogu isto tako, možda ne za 48 sati, ali može u neko razumno vrijeme ustanoviti koji su nositelji punktovi, velikosrpska, odnosno četničke ideologije po Hrvatskoj i ko planira ove operacije specijalnog rata, tipa kao što su bile 80. godine u predvečerje rata. Sad,
Mogu, a očigledno oni nisu dali zadaću službama. U tome je problem. U tome je problem. A onda će sutra, govorim kad dođe pravi predsjednik, dati, prvo će pozvati. Ja sam svako jutro prvi stajao. Niko drugo nema pred kabinetom načelnika glavnog stožera ili ministra obrane i navečer kad je jedan ili drugi odlazio, a podnevno, jer moraš od toga, mora službe. A gospođa predsjednica, kada je dolazio gospodin Lozančić kao šef SOA-e, dva puta ona ga nije htjela primiti. Neće ga primiti. Sam si ti, predsjednica je neprimljena. Koje je bilo objašnjenje? Dobro, to je ona priča one proslave rođendana. Aha. E, kada je Milanović rekao da je ona šaka jada. Da. E, a onda je izravno došao u njezin ured i tada ga nije htjela primiti. Pa kako to može funkcionirati? Evo. I ja ne znam kako ti ljudi, ako imaju tu informaciju, a sad je imaju, kako oni mogu nju podržavati? Evo, to ja ne mogu razumjeti. To je slijepilo. Da, mi smo tu sad spomenuli, recimo, to generalno konzula Srbije, možda bi mogli sad kroz neke medijske, mogli možda čak i locirati nekoliko punktova u medijima koji onako su prilično jasno eksponirani. Pa nema, valjda vi Marko nešte. Jutarnji list određuje operaciju. Kad on objavi na naslovnicu te operacije ta dan, svi mediji, uključuju Hrvatsku televiziju, o tom piše. Dakle, Jutarnji list je punkt koji to obznanjuje. I to bi službe trebale znati. E sad, eto. Znači, Slog je nekako uokvirio 400 novinara 89. godine. Nije samo novinara, nego djelatnika u medijima. Dobro, dakle, nemojmo dobro. Novinare. Pa, dobro, sve okay. I ostalo. I bilo je i novinara među njima, ali ima i drugi. Urednika, fotovi. Recimo da je to nekakav obuhvat hrvatskog medijskog prostora sa 400 ljudi, recimo. Tamo u SNV-u je zaposleno, čini mi se, oko 50-ak ljudi na vrlo dobre plaće. Većina njih radi u onom tjedniku Novosti. A što mislite, koliko je taj punkt, onda recimo da preko Milorada Pupovca, njegova, ne znam šta mu je, nevjenčana supruga ili šta, Slavica Lukić je potpredsjednica Hrvatskog novinarskog društva, ne? Pa onda to je, recimo, jedna centralna stožerna institucija koja opet kreira nekakve novinarske vrijednosti, nameće, recimo, struci u Hrvatskoj. Hoćete reći nevrijednost, jer to nije dovoljno da je to pravo. Na svoj način, ne? I vrijednosti za nekog nevrijednosti. Što mislite, koliko je, recimo, to u SNV-u, ta družina od 50-ak, ono, dobro plaćenih, tu ima još i vanjskih suradnika, ono, povijek. Dobro, ko je da bi oni funkcionirali, dakle, 50 morate i plaćati plaćenih. Ko financira? Država, Hrvatska država. Eto ga ko rješava. Predsjednik vlade donosi odluku, izglasa se, sabor potvrdi, nema nikakvih koje privati. Sad je čisto operativno zanima. Ne? Dakle, ne treba biti pretjerano bistar ako neko radi u obavještajnom aparatu, pa eto, ljudi koji su unutar strukture, hijerarhije vlasti na nekim pozicijama, da vide, u SNV-u je raspoređena ta ekipa, u ne znam, Jutarnjem ovakva, u Novom listu. Ja mislim da dakle, oni to sve vide. I oni vide da ti ljudi rade sustavno na nekakvoj razaranju, slabljenju, evo što u memorandum je rekao, dakle, slabljenje i razbijanje cjelovitosti države. Svađe i tako dalje. I sad nije mi jasno kakvi su to ljudi koji to dozvoljavaju i da ne poduzima ništa. Ti ljudi koji dozvoljavaju imaju ime i prezime i funkciju. To cijelu večer govorim, ponavljam, Marko, se vraćamo na isto. Cijela struktura od uzgora prema dole. Ako predsjednik vlade služi Brislu i sluša samo njih što mu kaže, ako smo se oko toga složili, dakle možemo se ne složiti da to nije točno, onda morate postaviti neku drugu tezu. Ja ne vidim, Je li nekakav ravnatelj nekog odjela, dakle, na nekoj nižoj razini koji možda je... Opet, ostavite ravnatelji i ostalo. Sve ide od vrha, sve ide od strategije. Ko ti određuje? Ako ti je liberalistička ideologija militantnog liberalizma, koja uništava je četiri vrednote, a onda još i samoga čovjeka, obitelj, domovinu i vjeru, a jeste... I onda oni postavljaju lude, vlade, to se sve napravi, izbori, vidiš ove nesretne ankete. Zamisli ti, predsjednica napravi toliko gafova, onda njoj raste. Plenkoviću radi Pupovac,
pljuje po hrvatskom narodu, poništava državu na kojem predsjednik vlade, a njemu još više raste HDZ. Evo. Dakle, manipulacija, kad tamo niko nikoga ne propituje, ne anketira, bilo što. Sjede ovako dvojica kod ti i ja i onda kajam javno mijenje, onda ti mediji ima, onda ne zna ova agencija, pa onda ti sve to prenose, pa onda ti dođe Bago, ne zna šta priča, pa onda dođe na hrvatskoj televiziji, isto te nešto tumačete i tako, onda se pojavi, ko to tumači opet od ovoga ovoga sveznajućega. Kojeg? Profesora sa filozofije. Vi ste na Puhovskog? Puhovskog, tako je, na njega misli. Eto, on ti to tumači ili dođe neki još tamo, nađu ga, ona ga sa političkih znanosti i to ti je to. I tako se stvaramo. Dakle, politika je taj ljudi koji stvaraju. Dakle, imaju ime i prezime. Ne može se predsjednica Republike, ako je bila nada, ona je bila nada, i ako ti u mandatu ništa ne učiniš, ništa. Ona ništa nije učila. Imala je čak briljantnu ideju, i to u geopolitičke najviše razine. Se to isto pohvalio. A to je tri mora. Baltik i Jadran, prije svega Baltik i Jadran, onda se dodali u Crnu. Ok, to je Dunav, prometna koridori. To je izvorno američka geopolitika, ona govori o Hrvatskoj. To je mitel Europa koja se spaja od baltičkih država, mitel Europa, ali oni ništa nije učinila da mi uđemo u Višegradsku skupinu. Nego nas drži na Balkanu. Ona obećava, odnosno ono traži od nje, ona se tako ponaša, da ne spominje, vrhovna zapovjednica, da ne spominje velikosrpsku agresiju. Dakle, ko je razorio? Ko je razorio od Čelija, ko je razorio od ovoga Vukovara do Dubrovnika razara? Ko? Nepogodna neka došla. Znači, ti nemaš subjekta u priči. Ko to provodi? Provodi tvoja vrhovna zapovjednica. Što su dakle, ljudi, došlo je vrijeme, gospodo. I ako ova emisija na neki način, ne, malo je prejaka osvješćenja, ali recimo je to glasno razmišljanje. Jednoga čovjeka koji se usudi da tako reagira javno govoriti, i zbog koga mnogo toga ispašta, da stvari nazovemo pravim imenom. Kad nazovemo stvari pravim imenom, tada ćemo riješiti problem. U početku njenog mandata ste podupirali. Jesam, bili ste čak jedno vrijeme tamo u dio tog jednog... Ne, to je jedan odbor za domovinsku sigurnost. Da, eto, nešto ste tamo pokušavali. Imali ste, kao i jedan veći, kao i većina Hrvata koji su i glasali za nju, imali ste nadu da bi se nešto moglo promijeniti. Po vama, što se to dogodilo s njom? Je li ona u startu bila, ono, dakle, licemjerna da je, dakle, od početka bila takva, ili se nešto s njoj prelomilo nakon možda godine dana mandata, ili što se dogodilo? Kao što je Plenković doveden od Brisla, tako je ona dovedena od Washingtona. Mi se boravljamo da ona članica trilateralne komisije. A znate ko su još članovi trilateralne komisije? Luković, pokojni Hažeković, mason 33. reda, on je sam rekao da je 33. reda, čak mu je u Jutarnjem listu koji je njihov, on je taj tvorac ovršnog zakona gdje je opljačkao sve, uzeo i medije, evo ga, i Tedeski. Eto, oni su trilateralne komisije, trilateralna komisija zna što je, kao što se zna što je Bliderbeška skupina. Što je trilateralna komisija? Ko što je rimski klub. Dakle, to su operativna tijela tajnih vladara svijeta, odnosno masonerije koja operativno djeluje u svijetu. Trilateralne komisije, to su tri, Evropa, Azija. A dobro, to se znalo za nju i na početku mandata i kad se kandidirala, zna se, oni su javno poznati podatak. Ne? Slušaj. Pa kako to da onda, ipak smo nekako imali neku nadu. Opet, nada ima jer je ponudila, ona je, ne može se, njom šarm, ne može se, tu ljubkost koju ona ima, nakon onih gruba dva predsjednika, gruba, svaki na svoj način, bez obzira što ovaj drugi školova, mislim na Josipovića, za razliku od onoga Mesića, ipak je djelovala. Sentimenti smo narod hrvatskih, narod sentimenta, narod se brzo oduševi, ali puno ne razmišlja. Mi puno ne razmišljamo, mi smo zapušten, u političkom smislu zapušten narod. I puno radili, i onda tek vidi. Ali ne samo to, u tom svojom zabludama mi ustrajavamo. Mi ustrajamo u svojim zabludama. Sad kad spominjete bivšeg predsjednika Josipovića, u kontekstu ove priče tog obavještenog djelovanja srpske njihove agenture u Hrvatskoj,
Predsjednik Josipović, prije što je postao predsjednik, dok je bio član one neke komisije za međunarodni, za onu tužbu u Međunarodnom sudu, kad je Hrvatska tužila za ratnu odštetu, čini mi se, on je trčao kod tadašnjeg veleposlanika Republike Srbije, u Hrvatskoj, onog Cvjetičanina. Cvjetičanina, da, točno. I to je ovaj opisao u svojoj knjizi, da je nosio tamo neke dokumente. Da, on je bio doušenik njihov. Da, i postaje predsjednik Republike. Iznosio je elemente, dakle, tužbe, hrvatske tužbe protiv Srbije, ne? Je, ajde, ajde, Marko Jurić, ko to sad uopće zapamti od hrvatskog naroda da zna taj podatak, odnosno on se bio i u medijima, ali niko njega nije percipirao. E sad, dakle, koliko je ta hobotnica tog jednog oba, evo, dakle, ako je, znači, čovjek koji je bio nekakav agent srpski, on je odlazio tamo u veleposlanstvo, nosio dokumente, sad ja ne znam kako to objasniti, je li suradnik, prijatelj, poznanik, i on postaje predsjednik Republike Hrvatske. I on postaje predsjednik Republike Hrvatske. A pazite, nije to sve. Ne? Imamo prije toga jednog predsjednika po imenu Stipe Mesić, ne? Koji je prije nego što je postao predsjednik, bio tajni svjedok na sudu u Hagu. To osobno iskustvo ima, jer ja sam bio u to vrijeme, sam bio ekspertni svjedok u obrani generala Blaškića. A s druge strane, pod rednim brojem 2, zaštićeni svjedok protiv generala Blaškića i Hrvatske države, on je uglavnom svjedočio protiv Hrvatske države, protiv Tuđmana. Optuživao. Bio je tada građan Stjepan Mesić. Ja sam tada bio zamjenik načelnika glavnog stožara, te godine ću postati načelnik, to je 98. Dvije godine kasnije, ja i dalje načelnik glavnog stožara, a on moj vrhovni zapovjednik. Sad zamisli taj susret mene i njega. A ne možeš reći, jer to obvezuje, to je biblijsko. To je biblijska, pa to je biblijska priča, to ne možeš vjerovat. Zamisli ti, koja je to, dvije godine samo kasnije. On je vrhovni zapovjednik, i onda pušta engleske obavještajne službe u arhive sve i daje im. Zamisli i brojku koliko su uzeli. 666 dokumenata. Ponavljam brojku, 666. Evo ti to. Da. Dobro, ovo je. Tako da, u životu ima. Mene dva puta, nakon me drugi razriješio, nakon Mesića. Dakle, njemu se prvo me razriješio sa našeg glavnog stožera, protuzakonito, jer ja sam trebao ostati još najmanje dvije godine, a nema nikakve razloga da me promijenio sam. Vojnik iz državne zapovjedi, narod izabrao. A drugi koji me je razriješio bila Kolinda Grabar-Kitarović. Dakle, dakle, ja imam tih iskustava u razrešenju. Dobro, ok, sad, znači, Stipe Mesić, tamo svjedok u Hagu, odmah zoom, dum, postane predsjednik države. Josipović nešto dobar friend sa ovim Cvjetičaninem, tu i tamo donese neke dokumentiće, sad ovaj kaže da je to knjiga, ovaj da je Hrestomatija, sad je to malo nešto, su jedan drugom je nešto pokrivali, ali tu se vidi da oni idu na kave tamo, se druže u veleposlanstvu i tako dalje, ne? Ovaj postaje predsjednik, ne? Evo, sad smo za Kolindu konstatirali trilaterala nešto. Da, pa ona je trilaterala, pa to se zna, ona je rekla da je ona napustila trilateralu, a to se ne napušta. Rekli ste ranije da je Sanader isto došao... Ne, Sanader je bio u Londonu. Na vlast, tako što je dao točne odgovore na pitanje. Ne, ne, lijepo govorimo. Sanader je 93. godine bio na tobožu usavršavanje engleska u engleskog Londonu na jezika i onda je on tamo prodao dušu đavolu. E, pa dakle, on je znao točne odgovore na pitanja koje su mu postavili. Ne, točno zna. Ne, on je rekao da će provesti te. E, ali zato se napada Škoro. Da. Napada se Škoro kad kaže da on hoće savez sa narodom. Samo trenutno. Dakle, imamo, Sanader je bio, dakle, Mesić, Josipović, sada Kolinda. Evo, tu sad isto ističete da je Plenković, po onome što vidimo kako se on ponaša. A on sam se ponaša, on govori, ne govorim ja. On ne želi savez s narodom. Ne želi, narod ne treba. On želi savez sa Miloradom Pupovcem, možda u budućnosti savez sa SDP-om, recimo, ako će ići u veliku. On drži ministricu kulture u Obuljan, vidimo šta se snima, šta je u kulturi. On drži ministricu obrazovanja, znanosti u Divjak. Ko je još ostao da nije, dakle, da ne dolazi iz nekakvih obavještajnih igara, da li je to MI6, da li je to, ne znam, ta BIA, da li je to... Recimo dva ministra nisu sigurno. Ministar obrane i ministar branitelja. Ne, ali dobro, to je niža razina, ne, ali dakle, čelni ljudi,
Znači, zadnjih 20 godina čelni ljudi ove države su nametnuti od nekih stranih sustava. I zato imamo 20, evo ga, koliko smo Marko rekli, vi ste rekli, 20 godina. Zato da. Imamo svaku vladu gore od prekodne, zato Hrvatska ide u entropiju, zato Hrvatska ima unutarnju agresiju. I sad je došlo vrijeme da se to promijeni. E, moj narod je hrvatski, moji državljani države Hrvatske, ja ne znam kako, admiral, više da vam to nacrta. Evo. E, sad, da ja, evo, sad onda jedno pitanje koje baš ulazi u ovaj prostor, ono čime se bavite, analitika, geostrategija i tako dalje. Recite, evo sad, da probamo malo raditi nekako prognoziranje, ne, s obzirom na sve te silnice koje ovdje djeluju, na tako izmiješane karte, kako su već izmiješane, možete li nekako dati prosudbu, procjenu kako će se stvari razvijati u sljedećih godinu, dvije dana na ovim prostorima. Evo ovako, nema puno izbora. Ili ćemo ići totalno propast, ne sad ostati bez svega. Govorim bez bitka. Dakle, sad ide zemlja, prodaje, vidimo, rekli smo, privatizacija zdravstva, voć vode prodaju, ne žele zakon ovih koji ih pokrenuli, vidi jednu inicijativu da se vode, kao što su Slovenija rekla, evo, moramo učiti o Sloveniji. Nema privatizacije voda. Kakva voda privatizacija? Da je ona uopće dobro, svih državljana države Hrvatske, kogod oni bili. Dakle, to hoće se učiniti. Ako se ne promijeni, sad je problem. Ajde zamisliti, dragi moji Hrvatice, Hrvati, dragi moji državljani države Hrvatske i svi koji volite tu državu Hrvatsku, a rijetki s koji ne voli, iako ima ih i takvih. Rekli smo koliko ih ima posto. Što ako gospođa Kolinda Grabar-Kitarović pobjedi? Da daj Bože Milanović. Što će se promijeniti? Ništa. Nastavit će se ista entropija. Zašto? Zato jer nju kontrolira Plenković. Plenkovića neko drugi kontrolira. A sad zamislite da neko dođe neki drugi čovjek koji je spreman. On je spreman, koliko sam vidio. A Bože dragi, ipak ima neku, Bog mi je podario, razmišljanjima, vidima i tako dalje, analizama, da on sprema se žrtvati, mislim na gospodina Škoru. I on ne ide sam. Ne može on ništa, nijedan čovjek ne može. Ide sam. E sad promijeni. Dakle, odgovor je, ili ćemo ići u potpunu entropiju, ili ćemo se početi izvlačiti. Dobro, ali recimo se malo taj geopolitički kontekst, znači tu u Bosni, Republika Srpska, Dodigoćeman, Bošnjaci majoriziraju Hrvate, Kosovo, Srbija, to ovako. Jedni druge ne priznaju, migranti dolaze, dakle, sve to. Tu se sve nešto, kuha se to, ovaj opet, lonac. Dakle, to smo opet u jednoj emisiji govorili, da jedna od tih točaka gdje može biti to jugoistok Europe. To je pitanje Velike Albanije i sve ostalo. Međutim, ne može se gledati, ne možete tumačiti, ja to pokušavam objasniti. Geopolitika je politika, veliki igraju. Ne igraju mali. Mali su samo pijunčići na ploči koje ćete prije ili kasnije pojesti. Tako to treba gledati. Muslimani ne bi radili da mi imamo drugu politiku. A ko je išao na poklon Erdoganu? Ko je išao na poklon Erdoganu? A sad ja te gledatelje pozivam. Kolinda Grabar-Kitarović. Pa šta ona priča? Ko je ona slavila u prva dva reda Hrvatskog kazališta, 100 godina muslimana u Hrvatskoj? Ona. A Erdogan je taj, u Sarajevu izjavio, on je izjavio. Može svak pročitati, ali te službe imam valjda neke analitičari ima za geopolitiku da im to stavi na stol, pa kaže, gospođo predsjednice, vidite vi što Erdogan, prije nego što idete kod njega, vidite što Erdogan izjavio u Sarajevu. Da je otomanska priča Balkana divna priča i da je sad treba obnoviti. Dakle, otomansko carstvo. Preko koga će igrati muslimana? Pa ne bi oni arlaukali tamo da nemaju potporu iza geopolitike neosmanizma Turske. Dakle, sve je jasno. Prema tome ti moraš posve drugu igru igrati. Osim toga, gdje je naš glavni problem nastao? Mi smo pobjednička vojska, to uvijek pričani, mi smo pobjednička. Ali se mi pobjednički ne znamo ponašati, jer mi svoje generale sudimo, svoje branitelje proganjamo. Gospođa predsjednica naziva da su oni marginalci. Može biti, ko je bio marginalac, ona dok je bila u Americi ili branitelji koji su bili na bojištima. Govorim samo o nju kao primjer i sve ostalo. Dakle, mi moramo vratiti pobjednički duh. Ma neće nas Srbi napasti. Srbi su imali i imali su sve, dvije Jugoslavije, pa su izgubili rat.
ne prijeti nama od Srbije nikakav vojno. Ako i prijeti, onda će dobiti isti odgovor ko što imaju. Operacija Oluja, oni svaku godinu dozvoljavaju da ovi počnu pljavati operaciju Oluja. Zar niko nema njima snage da im kaže, gospod, operacija Oluja smo spriječili operacijom da vi ste žrtovali 40 do 50 tisuća svojih vojnika da ih mi pobijemo i da bi pokazali da smo mi zločinci. Mi smo spašavali te Srbe od vas smo spašavali. Jel neće onaj admirala pustiti koji ima sve to, pa možemo pokazati kako je to izgledalo. Ne, on neće. Nego puštaju ove kakve koji ne razumiju ništa o strategiji. Ma rat se dobio na razini strategije. Da li je neka postrojba Hrvatske vojske išla ovdje, to je taktika i tako dalje. Ovdje, za odgovor na ovo, moraš igrati igru. Ako hoćeš biti veliki igrač, onda moraš igrati, bar znati donekli igrati igru veliki. Pa ne možeš ti ići zatvarati se od nove geopolitike Rusije. Ne možeš se zatvarati od nove geopolitike Kine. Ajde, Bogu hvala, tu smo se koliko toliko otvorili, pa je ova gradnja Pelješkog mosta vrlo značajna u geopolitičkom smislu novog puta svile. Kada sam prije 18 godina govorio o novom putu svile, nove geopolitike, oni su gledali, evo ga, admiral nešto izmišlja. A ona sad službena geopolitika. Ne možemo mi biti, jer smo u NATO, ne možeš ići vani. Moraš se ponašati bar korektno. I geopolitika Amerike, ali trebaš imati gdje je interes. A ne možeš ti geopolitiku Amerike da one nas zaustave. Zbog novaca, Martin Loki zaustavi ovih 16 izraelskih, što je vrlo važno nama za strateško partnerstvo sa Izraelom. Dakle, ne možete se, ni gospoda Amerikanci, vi tako nama ponašati. I onda nam hoće uvaliti te svoje koje loši F-16 od izraelskog, i to dobro, ono loši. Hoće nam, ne znam, 3 puta veću ili 5 puta veću cijenu. Evo te. Ali trebaš znati kako se postao. Ovo Michigan, ona njihova... Ma nešto, tamo imaju. Jer nije tamo, to je duboka država, jer je vojni industrijski kompleks američki jedan... Nacionalna garda, Michigan. Minnesota. Dobro, to je dolazak, to je prijateljstvo, sve to je reba, to je sve lijepo, sve to korisno. Dakle, mi moramo... Znači, to su loši zrakoplovi od ovih izraelskih. Pa dobro, da su loši. A novi su, ne? Pa kakvi novi... Evo ga, vidiš. Pa nije, ne određuje godina zrakoplova, pa šta to znači novi, koju elektroniku nosi, koje rakete nosi, koje protokole ima, kako se protiv elektronsku borbu vodi. F-16 Barak je najbolji zrakoplov ti svi šedna, jer je svaki dan u borbenim uvjetima. Jel vidiš ovo što se događa na Bliskom Istoku, da svako malo djeluje. Sad je opcija, opet, dakle, taj F-16. Ma ništa, to je ništa. Ne daj mi Bože, ne daj mi Bože da taj bude švedski. To ne daj mi Bože, evo. Koje će rakete nositi? Gdje je taj zrak po borbenom ispravan? Sad ti vidiš ovako, to ti iskao s priličkom, ti kažeš ja imam novom Fiću, a ja imam Mercedesa, koji je motor popravljen, stavljamo najnoviji elektroniku, se ostavamo, a ćemo ići, amo. Ljudi to ne znaju. Pa nije zrakoplov je samo aparat. On je samo aparat, on je 20% sustava. Zrakoplov kao zrakoplov. Gdje ćeš dobijati informacije? Koji ćete biti protokol, čiji ćete biti protokol prijateljski, neprijateljski zrakoplov? Koje ćete rakete nositi? Rakete zemlja-zrak, rakete zrak-zrak. Šta će onda Hrvatsko na kraju? Pa ne znam, otko ja znam, ja nisam vidio. Znam što je apsurd gdje su oni isključili ministarstvo obrane i vodi nekakav tamo piskaralo, ne znam gdje je taj bio, Kabol, kako se zove. On će voditi nabavu zrakoplova. Pa to znači, to je šverc odmah, ko će, to je neka pljačka. Pa dobro, znači, nisu Amerikanci... Malo temperamentno sad dobro. Saveznici, mi smo zajedno NATO paktu. Ma nema ostaviteti, vi to jednostavno gledaju. Vi morate znati, opet se vraćamo u prvi razred. Mi se stvarno vraćamo u prvi razred. Možemo li neko razumijeti da predsjednik Sjedinjenih Američkih Država nije ta osoba koja donosi odluke? Da se odluke donose negdje drugdje. U zadnje vrijeme se bar to može čitati nešto što se zove deep state, duboka država. A duboka država su bankarski sustav, vojno-industrijski kompleks i federalne rezerve gdje se tiska novac. Oni vladaju Ameriku. Predstavnik američki predsjednik države je samo onaj da glumi. Pred meni ima što treba reći. A u doslovnom smislu i glumac je bio. Mislim na ovoga... Regana. Dobro, ali ovo kad sam spitao procjena za godinu, dvije dana, mislim, da li idemo u pravdu, da li... Opet, ja sam lijepo rekao, ponavljam po treći put. Ako se bude ovo, ide entropija, kraj. Ostaćemo bez ičeka. A imamo šansu
imamo priliku, Hrvati bi rekli priliku, Francuska je šansa, da se promijenimo. Okay. Dakle, da se ojačaju suverenističke snage koje u Hrvatsku postaju. Dobro, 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 ponavljam. Problem migranata, kako je procjena vaša? Hoće li se taj problem povećavati u vremenu koji dolazi? Što će se povećavati? Problem migranata. Hoće li sada... Ne, on neće nikad stati. Hoće li se povećavati broj migranata u Bosni i Hercegovini, recimo? Ne samo u Bosni i Hercegovini, nego cijeloj Evropi. Ako suverenističke snage ne ojačaju. Ali koliko se može iščitati, to je bar jedan mali uzorak, Njemačko, ova alternativa za Njemačku je pokazati da će Njemačka se osvijestiti. Ili će neko osvijestiti neke političke snage. Naravno da se povećaju ako ti neće, naravno da će ići. Pa oni su stvoreni, ko stoji za toga, ko vodi to? Vodi Soroš. Soroš financira, daje pare i oni vode. I oni to vode. Oni žele uništiti kršćansku bijelu Evropu. Oni to žele. Da postane muslimanska. Zašto žele? E, sad imamo malo u širu kiperstrategiju. Žele da opkole Rusiju. Jer su htjeli već po treći put da gurne Njemačku da ide protiv Rusije, a Njemačka neće. Jer prvi i drugi svjetski rat ništa drugo nije nego su samo da se iskrvari Njemačka i Rusija između sebe, a ideologije su samo bile sredstvo za to. A onda anglosaksonci 100 godina vladaju. I sad su mislili da će opet, međutim, nije se dogodilo. E, sad treba se preokrenuti. Pa su na južnim granicama Rusije muslimani, onda će sad biti na zapadnim. E, pa će to oni ići tamo. Pa Erdogan tu drži nekakvu kontrolu tih izbjeglica? Ne drži on. Pa dobro, to je igra Rusije da on preko toga sa Erdoganom da vidi kako može to neutralizirati. To ti govori da nema vječnih prijatelja. Opet, dakle, nema vječnih prijatelja ni vječnih neprijatelja. Ono što je vječno su nacionalni interesi. Od našeg zadnjeg razgovora, u međuvremenu dogodilo se ovaj napeta situacija između Irana i Sjedinjenih Američkih Država tamo u kako se Hormuški onaj tjesnac. Hormuški tjesnac, da. Što kažete, je li to rekao? Što je admiral tada rekao? Je li to, ajde... Što sam ja tada rekao, pa se nije... Sam rekao da ne, neće tamo biti ništa. Na zašto neće biti ništa? Zato je Iran uz pomoć Rusije i Kine čeka Ameriku da napadne. Čeka. I sjedna, napokon, amo gospodo. A gdje su istestirali to? Istestirali su na Majdanu kad su izvršili državni udar, a onda je uzeo Krim. Pa onda su išli u Siriju, pa ušla Rusija, pa sad vodi. E, sad ćete ovdje, hoćete, izvolite. E, a Trump je pametan, zato uvijek govori, on je nekuže, on je istinski, po meni, će biti jedan od najvećih američkih predsjednika za sada u povijesti. On izbjegava to. A ovi ga duboka država gura u to. Ona ga gura u to, a on to dobrano izbjegava i za sada neće biti. Pa smo vidjeli tehnički i tehnološki, ma Iran nije mala zemlja. Iran je to uvijek govori po površini veća od Njemačke i Francuske zajedno. 85 milijuna stanovnika. Tehnički su naoružani, tehnološki. Neće se pustiti. Oni baštine, to sam čak jednom, oni baštine, oni su Iran, širijski muslimani, ali baštine civilizaciju persku, stare, puno tisuća godina. Naravno, to je velika civilizacija. Ne možeš ti veliku civilizaciju tek napadati. A koliko je američka stara? Ova gotovo 7000 godina ili 8000 godina, a ova stara 250 godina. Malo su u igri viši parametri nego što ljude općenito gleda. Dakle, odgovor je, neće napasti. Bar za sada. Dobro, ajde se sad polagano vratiti u Hrvatsku, točnije u Zagreb, a već dugo pričamo, ne znam kako stojimo tamo. Beri, kako stojimo sa... Ima li pitanja? Evo nešto oko Rujan Festa, da vidim da... Dobro, evo pa još je... Ne daju se, vidim da nam još raste gledanost... Kada je Rujan Fest je 12. do 14. Dakle, u Zagrebu će biti Rujan Fest, ako ste čuli za taj... Čuo sam da će doći srpske pevaljke. Neke cajke, neke turbo folke i tako dalje. To financira zagrebački proračun. Kako to razumijete? Pa evo, dio te priče, unutarnje agresije. Znači, oni koji su tamo osmislili, koji će biti u Zagrebu, dakle, nešto što je purgerski grad, nešto što je grad uljudbe, što je grad kulture, što se mi sa tim dišimo. Dakle, nekako imaš najbolje klape pjevanje na svijetu, najstarije, jer oni baštine klape koralno napjeve.
Dakle, imaš opernu, imaš vrhunske glazbenike, imaš tenore, imaš se sve koće, oni dovode to najgore, to nije glazba, to je ništa. Dobro, to je to, ali to nije zagrebačka glazba, to šta će to u Zagrebu? Šta ne dovedu ove kajkavske, šta ne šestina, dovedu ono što je entitet Zagreba ili njegovog okružja okolo. Što ne vedu tamburaške glazbe kao glavni grad, što ne vede napjeve iz Rijeke, iz Istre. Šta ne vedu tu Sopile? Ali znate šta? Zašto Sopile ne dovedu? Platon u svojoj državi, kada da. Govori o tome kako odgajati mlade ljude, kaže u kombinaciji sporta i muzike, glazbe. Ne? Tako je. I sad kad pogledamo, pogotovo među mladim naraštajima, vjerojatno ste to ovdje ili onda negde čuli, vidjeli, čuje se glazba kad prolazite negde. Ne, ja, danas, među mladom populacijom, evo ja ću onako odokativno reći, ali mislim da nisam puno fulao, barem 50-60% klinaca od 16-17-18 godina trešte neke cajke, neke turbofoker i tako dalje. Ali pazite, sa tom glazbom, jer glazba je medij, ona unosi u prostor jednu duhovnu vrijednost, jedno duhovno stanje u kojem se nalazio autor kad je to stvarao. Ne? I znači, nama na mala vrata kroz glazbu polagano dolaze jedna drugačija civilizacija u ovom prostoru. Ne? To je ono već uvijek, govorimo, promjenjiva slika čovjeka, dakle, kroz glazbu. Nije ni slučajno se Beatlesi se pojavili i tako dalje, sa njim i droga, to je dio te iste priče. Mladi prihvaćaju, onda nekako napravljaju trend naprave. Neko ne želi mladi da nije u trendu. E, ali ti njemu uskratiš ove druge vrijednosti. Kad mu uskratiš, a daš mu to, onda to je kao droga, to je prihvatiti sve, to je najlakše ono što je najjednostavnije, urlanje, vikanje, razvlačenje onih samoglasnika, nemaš nekakve glazbe koje ima, pa nemoj kako, ja ne znam, kakav ta, ja nemam sluh, imam sposobnost govorništa, imam sve, ali nemam sluha. Ja ne znam ko to može slušati. Ma, uopće, to i postoji, ali to ima svoju publiku, znate. Opet, to je nametnuto. Ali to mi se radi, šta, kuda to vodi? Jer, pazite, znači, otac je bio, dakle, u ratu sa ljudima koji su iz Srbije dolazili ovdje, napali Hrvatsku, a sin ili kćer nekako micu, papriku, ovo, ono, ne, trešti glazba i oni se na to, djeca se sada na to odvaljuju. Zato jer se nameće nevrijednost pod nekakvom vrijednom glazbom. Da je to, narod to voli, ne voli, narod voli ono što mu ti nametneš, koji ga vidiš. Ovce kad nemaju čobana, ode u svagdje. Oni postaju, oni pretvore u ovce, sad moramo pričati, to je jedna metoda, stado. Ovce, stado. To je metoda koja je razrađena u institutu Tevistok, Porlendona. I on kao, ti kažeš da te, zamisli ti tetoviranje. To čisti satanizam. Jel Bog stvorio sa tetovažama? Da je Bog stvorio sa tetovažama, da bi ja razumio. Gdje tetovaže imaš? U najprimitivnijim onim plemenima. Tu je tetovaže bile, da on može se razlačiti o sebe, da na smisla, ne u duhovnim ljudima koji su dosegli. Imaš druge. Rasparane hlače. Kakve rasparane hlače? Zamisli, to ti je sad trend. U moje vrijeme koje ima okrpljene hlače, to je bilo sirotinja koje nosa. Sad ti je rasparane. A zašto rasparane? Zato je jedan od rituala u nekom redu masonerije mora imati rasparano to. Ja. Tako i to. Nametno, zašto? Imaš na Hrvatskoj televiziji jednu jedinu emisiju koja se zove ona što je izvaredna, gledam, što vodi Uvodić. Lijepo našom. Lijepom našom, da. Imaš tu emisiju, imaš onu prvu. To su jedine dvije smislene emisije. Pogledajte i šta ima sad na Hrvatskoj. Svaku već snimili su tih serija. Pa nekad i sad, pa crno i bijelo, pa sve se vraća u Jugoslaviju, uspoređivanje onda i sada. I onda sve kad završi, ti odgledaju tu, ti mladi ispada da je u vrijeme Jugoslavije sve bilo dobro. Ovo, da sad sve ništa ne valja. Nema svač, tako je u glazbi, u svega. Hrvatski entitet kulture, uljudne, mi je baštinimo od najstarijih, mi smo najstariji evropski narod. E to se nama hoće. Kad ti oduzme kulturu, što ti je oduzeo? Oduzeo ti je dušu. A zato to je jedan fenomen, ja pamtim jako dobro ono vrijeme 79. 80. kad je došao onaj novi val, kad se u Zagrebu odjednom eksplodirala je
glazbena proizvodnja. Stvorilo se desetine bendova razni, znate ono vrijeme, prljavo kazalište, Haustor, film i tako dalje, Azra, šta. Dakle, cijeli niz tih bendova koji su onako svirali jednu glazbu koja je za ono vrijeme bila dosta onako sumiva, jer je bila onako prozapadnjačka, imala je taj jedan urban ili štih, ono nekako buntovništva, ali je bila za pet glaktova iznad onoga što je Jugoslavija nudila i dizala je kvalitetu. Ovo danas što imamo je jedan sasvim, proces sasvim suprotnog smjera. A zašto? Pa jer upravo taj glazbeni jedan pokret je bio na neki način i preduvjet da se dogodi jedan veliki nacionalni pokret koji se dogodio 10 godina kasnije u Hrvatskoj. A je, pa i na glazbi je rokera, prljavo kazalište, da. Ružak Hrvatska. Tu je krenulo. Dakle, je, ali sad su namjerno nametili da te podnosi taj Hrvatska. Dobro su oni ovo proučili, ovo čemu sad Marko govori. I onda su rekli, sad ćemo i nametiti ove. Mi ćemo nametiti glazbu agresora. To je ono po memorandumu 2 Srpske akademije. Pa svaki koji su to privatnici koji pišu, pa to Hrvatsko treba zabraniti. Pa morala i ova država ima pravo, jer nije njezina kultura. Tamo ne pjevaju šta god hoće. Jer tu prekucavaju mlade mozgove. I u tome sudjeluje, ne znam na koji način je to dozvolila gradska uprava, da taj Rujan Fest dovede tu nekakve, da u Zagrebu, pa u okrilje zagrebačke kulture dovede nešto što tu ne pripada. Evo, to je strašno. Ne? A što će ostaviti takve nekakve onda imati posljedice da... Eto ga, znači ono... i gradonačelnik Bandić i ti i njegovi su uključeni u unutarnju agresiju Republike Hrvatske putem glazbe. Vrlo jednostavno. Ja drugu dijagnozu ne mogu dati, jer je istinitaj. E sad kad pogledate, koliko je sa svih strana onako, sve te hijene, svi ti lešinari, koliko sve to... Sve gritska i uništavaju sve pomalo. Nevjerojatno je da Hrvatska još... Filmom, kulturom. Da. Ovlada. Pa lijepo je to Gramsci rekao. Vladamo kulturom, može sve promijeniti. I oni provode Gramscija, koji je napisao svoje bilježnice u zatvoru dok je bio i obrazovanje. Zato sam ja napao u ministricu kulture. To je strahotno. To je takav zločin na mladima što ona radi, provodi. To je zločin. Hoće li neko taj Plenković shvatiti da ona provodi zločin? Ona dati u ruke znanost i obrazovanje takvom osobi. Ali fascinantno je da uprko svim tim nasrtajima i iznutra i izvana još uvijek taj jedan hrvatski nacionalni identitet opstoji i sutra da treba nešto, ja mislim da bi točno, ljudi skočili. Tu sam slažem, to je zašto, to ja pišem. To je jedna druga duhovna sila, to je nešto Hrvat drugo. Hrvat jest ratnik, dakle mi smo ratnički narod, naše gene, i on bi ponovo uvijek to pitao, znaš kako, kad bi bila agresija, ali vanjska ugroza koja je vidljiva, onda dolazi taj ratnički duh. Ali ono što mi nemamo, što je opet razumljivo, ne imati svoju državu izravno, kompletno, u svim svojim elementima, 880 godina, točno, velikog traga ostaje. I namjerno su to, oni koji su vladali, počevši od Austrijanaca, Mađara, Srba, da ne nabrajam prije toga Turaka, Talijana, što su pokorili ovamo, to da te uništi, i da te onda drži u pokornosti. Ali ne mogu oni to, zato se ja i nadam, ja to vjerujem. Opet, uvijek završavam i sad bi to završio. Nije slučajno sveti Ivan Pavao II. Nama rekao da smo mi narod nade. I ja to vjerujem u taj svoj hrvatski narod. Vjerujem i pišem i govorim i nastupat ću, evo i u ovom emisiji vašom Marku i tako dalje. Ako je Škoro me zamolio da pomogu, ja ću ti pomoći, ništa ne tražim, šta će mi? Evo, pomoći ti sve što moje znanje ima, sve što ima iskustvo. Jer taj narod zaslužuje, on zaslužuje, ali nažalost, i ne možemo nikada ići protiv svog hrvatskog naroda. To nije dobro. Možemo ga kritizirati, kritiziramo i mi. Kritiziramo i svoje političare. I možda zaslužuju, još oni više zaslužuju kritike nego što smo mi večeras izrekli. Još više zaključuju. Ali oni se duboko varaju. Naš u čemu je? Ne stoluje mudrost u njima. Mudrost uvijek stoluje u narodu i kada je u zabludi. Kada je u zabludi, stoluje u narodu i narodni geni uvijek vrati i održi narod. Ja vjerujem da će ovim Hrvatima i nakon ovih 20-19 izgubljenih godina, sad je vrijeme po nekim drugim kriterijima, još imamo 20 i nešto godina pred sobom, kada dolazi period koji nam neće biti povoljno. Još živimo sada u povoljnom periodu. Evo ga.
Dobro, nisam shvatio ovo zadnje što znači nepovoljni period. Znači da živimo biti? Sada u vremenima, stvorili smo državu. A šta onda to dolazi? Od 1989. je taj povoljni period, da stvorimo ga. Da. I stvorili smo državu unatoč poteškoća. On će trajati još izvećan broj godina i onda će doći neki drugi koji nam neće biti povoljan. Tu ćemo sad privesti kraj naš razgovor. Evo, sad zakrećemo glazbeno završiti, ne? Znači, prije što smo počeli ovu našu emisiju, pogledali smo malo, pustio sam ovoga braću Kumerle, koji da. Su svirali su, dakle, ono pjesmu. Je, to sam na novim portalima vidio, tako je. Pjesmu Čavoglave i jednu pjesmu su prepjevali od Fabijana, tu su nam Toni i Petar, evo da ako se hoće, mogu se oglasiti. Evo, tu su, pozdravljaju, ne? Ovo, vidjeli ste kako to izgleda, dakle postoji jedan drugačija mladost u Hrvatskoj. Tako dakle, je, samo ovo, e to je ta budućnost Hrvatska. Što smo ta buntovna Hrvatska, da, hrvatska mladost, a ne ovi koji slušaju cajke. Da, dakle ta Hrvatska koja ipak onako čvrsto budi nadu. Pa ćemo s tim glazbenim taktovima završiti. Admirale, hvala vam lijepo na gostovanju i na vrlo zanimljivim analizama koje smo čuli u ovom razgovoru. Ne? Hvala i vama. Evo, dragi prijatelji, odjavit ću, nemojte odmah prekinuti jer ide nakon toga pjesma braće Kumerle. Dakle, možemo dodati samo još na sve ovo, dakle sve te silnice koje nas sa svih strana čerupaju, ali ima ona jedna vertikala, to je onaj jedan stari, tradicionalni, nacionalni hrvatski pasport koji glasi Bog i Hrvati. Dakle, dragi prijatelji, evo, to je bilo sve za večeras. Vidimo se ponovo, ne baš za 24 sata, ali nešto malo više. Čuju njegovo ime, bježe čak preko
hladne brine. Negdje na fronti Slavonije, on pjeva momcima i sad. Nikad više teškog grada, nikad više Beograda.